dok čekamo Dušan, Dušan je otišao ovaj genut. sad će se vratit. E, Vuk raditi video, sve ok, A ti znam tako malo zaštipat, ništa se ovaj, ne, ne cimanj, to, to, je sve ok, kvaliteta video, final bude, bude dobra. Tako da je to, ok, očujem, približava se lagano. Meni pišu dole neki procenti, pišu svi procenti neki? Da, da, ko ti je kao video koliko ti brzo upload. Aha, i ja, da, pa. da. Bez briga. Kad si pri... Da. Nije, znamo, bile je, uh, Brz se sva, brz si svaka čast. Koliko, koliko kila mišića imamo trebno? Vuk mm. 10? um, 100, koliko imaš Vuk 100? 105,8. Koliko? 105,8 jutarnji. 105, ja kažemo 90. Pa dvojici imate 200, ja imam 50 i... Ja sam s oko 100, znači... ]には. to je Preko čeka, to nije ni 500, evo sam s to. Moraš će ovo napraviti. Moraš će ovo napraviti nešto po tom pitanju. se poraditi na mati. Inače, Momci, inače, kak ste, šta ima? Če, koje je ovo pripremao sad treba? Samo ja Za što se spremaš? Za sljedeću sezonu, ovo državno i uh, evropsko. Dobro, to je sad kako peto mjesec? Uh, to je... Uh, u aprilu je... To je četvrti i peti je... Uh, maj. Uh, znači, za nekih Osam nedelje državno, a europsko je za, ja mislim, 11 ili 10. Mislim da Ivan bolje zna te informacije od mene. Da, sedam, sedam, bravo. Pile je kupita, ima čljavnja gdje bi Mhm. A europsko drugom, drugom je. Da, da, da. Tako da, tu imaš još koliko, pet, dvije ponedlje? To je s tim, soli je tri, no. ti si na kraju, ti nisi drugo u te... Pijel. Da. To je šesto, to je kategorija. Mhm. Koja kategorija? Uh, pa, ne znam da li će da bude teško ili super teško vidjet ću. Ovaj, znači, idem da napravim najbolju formu koju sam ikad napravio i ona koliko god bude, sve jedno je. Uh, jer, prošle godine sam na Europskom bio, spojili su nam super teško i teško bili. Tako da, ispalo je sve jedno, nisam ni morao da spustam ispo slova, baš sam se naučio bio da spustim ispo slova. Bilo je nešto Dobre, da, dobro. Dobro, da. dakle, dobro, ja tjeti pa zato što u super teško je bilo samo četvorica valjda uh, i onda je su nas spojili a kod nas je bilo 18 i bilo nas je 22 na kraju zajedno. Čekaj, li super teška preko 100 preko 95. preko 100. 100. 100. A, 90 100, 100. do 95 je light heavyweight. da, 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 da. Da, to sam ja išao do do

Не, а уште. Ja, за... Ја мислам да би, Ја мислам да би те е било добро да најаш некој, баш во тој случај, било добро да најаш као што ради со шарачиња да се не мери уопшто. Само да гледаш гледаш, изгледи тоа е тоа. Ја мислам. Па не пази. Само. Da, да да. Гледај. Ја е абсолютно ме. Не не не. Веќе три години, брате сигурно. Ја уопште не ја мулглави бројкот не занимаме, али ми е многу добро да покажати. Ја. Ja, ja uopšte nemam majice da zadržavam kilažu. To sam, najviše sam presekao te godine kad sam spustao za 95. Jer to spustanje na 95 je bilo nemoguće. I dok sam spustao, bio sam u fazonu, pa ovo ništa ne propada. Znači, ne, ne odlazi ništa. Kako se zove, i sad zamisli kad mu daješ mnogo više hrane od toga. Ovo, ja sam ubeđen da dok spustam kilažu, zapravo i možda čak i pravi mišić, i znam da mnogo bolje izgledam. Ja bukvalno želim, na primjer, evo, prethodne nedelje kad smo, sam imao, sto, dve nedelje sam imao 106.8. I onda prošle nedelje sam opet imao 106.8, bio je oštri izgled i bolje sam izgledao lista kilaža i sad ću se sad rekao, leo, daj da obaramo hranu. I ovaj, oborili smo hranu za malo i ove, ove nedelje sam spustio na 105.8, 1.1 kilo sam izgubio ove, ove nedelje. I vidim da izgleda mnogo bolje, bro. Znači meni je bukvalno motiv da vidim da ide na dole, razumeš. Nemam ja taj moment da, da hoću da zadržavam kilaž. Okej, si mi rekao jedan pot, nisi mi rekao da zadržavaš kilaž, nego si mi rekao da ti nema smisla da dođeš, kao, lakši, znaš, kao sljedeće godine, kao ispred, da na nisi napredovao ništa. Je... je li tako razmišljaš i dalje, kao, hoćeš da vidiš ono kilažu da je veće na bin na kraju ili ne? Pa ne, gledaj, ali ne zavisi... Mislim da... Gledaj, pazi, A, jedna stvar je kad Nick Walker postoji, ima, ima, ima standard svoje forme, koja znaš da ne može bolja, i on dolazi i svaki godine teži. Ali ako ja mogu da spustim da. i za tri kila dole, još sa sebe, gluposti, sala i vode... Zašto, zašto bih si ja pokušavao da se zadržim na, na 103 prethodna kila? Znači, zato ti kažem, da, da, da. ove godine ću sigurno biti veći. Znači, vidno su mi veći kvadovi, latissimus i ramena, grudi, ali može da se desi da imam i 99 kila, može da se desi da 97, razumeš? Ne zanima me, samo koji će da najbolju formu mogući. To ne znači da, da, da sam se smanjio. Ne, pa to, to, to. Da mislim, imaš taj trip po glavi, ali okej, okay, ako nemaš, onda nemam. Onda si... ne, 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 Nego samo ono, kao to kad bi došao u bolje vremena... Me mislim, mislim, mislim... kad ne bih video iz nedelju u nedelju bar mali dro da, da, da ne bih znao kada da počne da smanjem dodatno hranu, razumeš? Ne možeš samo na oslovu izgledati. Ja znam, znam, mora, mora se pratiti o tom. A kak jedeš sad, u kuno, kako ti je neki oner po uvijeku hidrati? A, to pročinjenje si, jeli mi, jeli si visoko ili nisko? Pa, pazi, pa znam. Evo ovako da ti kažem, u odnosu za prethodne godine za ovakvu formu poprilično sam visoko sa hranu. Ali poprilično je nisko, hidraci su nisko. Ovaj. A, a, najbitnije mi je to da, da uspevam da vidim progres i da mi uopće ne, ne predstavlja neki naprijed. Ja mogu nisko sa hidratima, baš dosta. Ovaj radim neku rotaciju a, sada mi je otprilike ponedeljak 200 g hidrata, utorak 300 četvrtak 200, uh, 200, četvrtak 100, petak 200, subota 200, nedelja 100. Uh, proteini su mi negdje 300 do 350 uvek i masti su mi na 30-40. I ovaj, ja bukvalno vidim kako ovo sa mene spada sve, ostaje sve kako treba. Ne treba mi mnogo hrane uopšte da bi zadržao mišnu masu a energija mi je sasvim ok, znači mogu lepo i da radim, držim treninge i sve super, tako da ovaj, ovako mogu da vozim nedeljama, mesecima. I to mi je super, što sve klikci kako treba, to mi je, to mi je najbitnije od svega treba. A kak ste vi dušali, Ivane, kao na, na pripravama, pripremama, to je održite dosta visoko uha ili ne, mislim, meni je, meni je fascinantno ovo bilo zadnje što sam gledao od Romana Frica šta objavljao no, ovaj video, čovjek jede po koliko 1000, 1500 petsto grama ugljikohidrata, ali ugljikohidrata, znači ne... A, on, on je na jedinica insulina dnevno, koliko već. Pa da, tako nešto. Mora no, da, da, i da je GH to povećao, opet drži formu, ono, brutalno, on, on to radi da bi održavao takvu črsku formu. Da. Jer da, da bi napravio formu, nego kad uđe, on njegov metabolizam poludje nekako i ono da bi se održavao da ne bi propadao mišić bukvalno on mora da jede 1.5 hidrata i to šećera ponovno. Jo se vama to ikad dogodilo? Najbođi <laughs> li... Ja sam imao klijenta jednog. Meni, meni ne. Meni je dovoljno. Pazi, ja mislim da je to apsolutno individualno. Mora radiš čovjeku koliko mu treba. Neki ljudi su ekstrem jednostavno. Imao sam klijenta koji je imao ekstremno brz metabolizam. Čovjek uopšte nije bodybuilder. Ali došao kod mene i htio da se poveća, doveo sam ga sa 77 kg, a ima 193 visine, do 120 kg napakovao sam ga i onda sam ga spustio na nekih 105 i on sad izgledao sasvim, ono, super. Ovaj, ali u masi sam tom čoveku koji je bio apsolutni početnik, za godinu i pol dana došao do toga da mu dajem da jede preko 1000 grama hidrata svaki dan i toliko mu je potrebno bilo da da da, da, da jednostavno ono ali može da nabaci masu nije nije da je ektomorf ono totalni da ne, ne može nabaci može da nabaci ali mora da jede konstantno to je posao brate, njemu bi znači, znači ovaj Roma ono, Fritz nije jedan od najvećih bodybuildera ali imaš na primjer baš je pričao Chad Nichols za za ovoga Big Ramija kako ne jede uopšte toliko ovaj a bude puni sve ostalo Znači, to sve zavisi od tijela, koliko jesti, kako... To je po, esi, kao, po, spolu, smo ga i s pričali, brate. Da. To smo ga i s pričali, zato znači, mi punimo sa 400-500 hidrata, da. koliko, 3-4, 3 dana za takve čine. Pa pazi, ja sam navik u tijelu da ne radim ništa ekstremno, uopšte. Znači, ja nemam ni ekstremne u dijeti, ni padove, ni stokove. Ni stokove, ni stokove. I onda, e, ja znaš ja znači, šta mi šta... je, je palo, šta mi je zanimljivo, znači, ja, ja za sve koje koje znam da, uh, je, da su jeli ekstremno tako puno ugljikohidrata, svi su švabe, svi su iz Njemačke. Znači hmm. Dennis Wolf je jeo isto tako i punio se sa 2000 grama ugljikohidrata, Gunter Schlinkamp je isto jeo toliko ugljikohidrata, Markus Ruhl je jeo isto po 2000 grama ugljikohidrata, Roman Fritz, evo isto sad, mislim to mi je zanimljivo. Oni naroče možda... imaju taj neki svoj protokol <laughs> Možda po da rade da, možda mo, može biti da ima nešto kužeš, da imaju nekakav ono ne, nešto mora biti, like sigurno, 100%. ne, nešto je, jer, jer jako mi je čudno ono, kad gledaš statistički, da su ono, baš njih četvorica koja su iz, iz Njemačke. Mislim, sad bi trebalo istražiti, ovo su sad ovi koji sam ja nabrali iz glave, za koje znam, sto posto sam siguran. Dobro, Dennis Denis, Wolf, Markus, koliko oni su koliko imali po 130 kila jebote? A da, ali opet isto imaš, Eto, evo, u slučaju što je isto Vuk Sloveno za, za Big remija, pa koje je, evo, koji zapravo ko se puni da, da. da su dosta malo gdje je ono, mislim da do, prije dok Denis James nije ubacio ono što se tiče priprema da je pričao da su oni njega šopali isto s ogromnom količinom hrane i da je uvijek wasn't bio onda onih par, par način da, na primjer Denis James ima takvu građun ono, ili pravo on je lopta to kruga i ako se više ni ne tako, mislim možda na TRT, ne znam ni na čemu je, ovaj, ali dalje je... Ja sam, ja sam, ti, ja njega vidio 2014. kad smo bili, 2013. ili 2014. u San Marino, kad je bilo ono pronacisanje, kad smo išli tamo, mislim da je njemu to taman bila zadnja godina, da je izašao na ono Masters u Olimpiji. I onda sam ga baš bio pitao ono kak, kakva je situacija i to, rekao je da skida, znači... pokušava uh, skinuti mišnu masu i da ima... Ali u, da ima užasno puno problema, veli da je znao da on svaki dan hoda tad u to vrijeme, čuo sam kasnije da je to nekom podcastu isto pričao, da tipa da je hodao svaki dan par sati na, na traci, samo da, da, skine mišiće, da je imao jako, jako puno problema skinuti tu, tu mišićnu masu. Mislim, o, ja to je kad neko ima genetike predispozitije, da, na primjer, naš builder, Igor Milanović, ovaj, on je možda vuče dvoje visine, ali tako? 170. Niče od mene 2 cm. Yeah. Eto, ovaj, koliko ima do skora, eto sad je napravio neku formu, Dovesti se malo u red, ali do skora ono 117, koliko ima, 115 kila, nije ni trenirao bukvalno, ali drži tu kilažu. Toliko ima Nas, nije to ono, ono, onaj kvalitet, ali vidiš i dalje da su to, u stvari, ti bilderski oblici. Jednostavno, da, da je, Koji, rođen, je rođen za to. Koji je najveći čovjek kojeg ste vidjeli od ovih bildera? može biti domaći, strani, ono, baš ko je najveći da ste, da ste ga vidjeli. Ja si, Denis, Denis Munk je osvijel ovog, osvijel ovog, osvijel ovog. na mene najveći utisak, Ne, sad ne znam da li je zato što sam ja baš bio klinac kad sam vidio Denisa Wolfa, a vidio sam posle kriza, pozdravio sam se s njim i slikao sam se, ništa mi nije bio nešto specijalno. A kad sam vidio Denisa vulfa ja sam bukvalno imao osjećaj da, da ono nije čovjek, ono je strašno. Još je, još je bila na guest pozingu ovde u Bevredu. Uh, tipa u off sezoni. Onako, nije baš off sezona, ali ono, ten, sal. weeks out. Ovaj, bukvalno je lik izgledao kao da možeš da ga ubodeš nožem u stomak i ništa mu ne bi bilo. Lik je tako izgleda. Ono, ono je nenormalno. Ja sam isto vidio kriza, ovaj, na Evropskom bilo pretrošlo godina, tako? Pa možda smo ga vidjeli na YouTube? Pa to je evropsko pretplost 2022. Da, ne, ja me to sve kofuzno ulavi. Kakvi ti je kakvi uporediš sa, sa Denisom tad? Ne, može si poredi, Mnogo već Denis. A dobro, križa je bio i obučen i... Samo dobro, da. Badi, Križo je bio obučen, to što kaže on, a, a, a ovaj je pozirao na Bini u gaćama, jebigao. Dobro, da. Ovaj, um, Krizom mi je samo krupan lik sa nekim balvanima od ruku, brate, ništa specijalno. <laughs> da, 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 je, je. Ja, ja sam ga vidio, Dorot, pa to je bilo, ja mislim, te 2018-a na mojem zajednjem najticanju, isto bio je Elite Pro i onda je on bio, bio je prvi, osvoje to, to u Benidormu je bilo. I onak, ja ne vidim neku razliku njega tad prije šest godina i danas, nije mi da je nešto na, je veći, ali ruke su iste i to je to. Nije, nije da... Meni nekrati. nije on... Nije ne ne, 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 Nije da kritikujem, stvarno ne, ne volim da hejtujem ljude, ali ja njega kad vidim, nije mi za Mr. Olimpiju kvaliteta. Mislim, jeste, jeste za osrednjeg Olimpija, ali nije, nije, ne, realno. za vrk, nikad. Ova jednostavno od udara, znači kad vidim neki top prijet. Za... E, ja ću vam, ja, ja ću ovaj, ja imam tu, mogu vam to podijeliti u par kategorija. Najveću glavu što sam nikad vidio u životu, da čovjek ima je Kai Green. Znači, ja nikad u životu nisam... Glavi. Znači, čovjek ima glavu ko volan od kamiona, ova. Znači, ti kad, ti kad, ti kad njega gledaš na, na ovim fotografijama i video, ja se punem, on izgleda jedno 30% manje nego što izgleda u živo, upravo zato što ima glavurdu tu ogromu Ja to nikad u životu nisam vidio. Uh, Rami tad, to je, bilo, to je bilo te 2014. u San Marinu, on mi je, znači, na, čovjek tad, znači to je bilo 2014. da sam vidio da ima najštiri frej. Znači nikad nisam vidio da je neko, ono, toliko ogroman širok, a ro, dok je roli dinkla, što te ruke, ono, kad vidiš to, to je, ono, isto ne, nenadjebivo. Najviše kome razočaro, iskreno je Brennan Curry na fibu isto kad sam bili kad sam ga vidio uživo nije mi izgledao čak sam imao mislim neku fotografiju s njim nije meni to izgledalo ono kao baš nešto impresivno jel da, da, da mogu reći ono mislim okej okay, to je bilo prije nego što je postao mister olimpija kasnije se popravio ali sam se iznenadio zapravo koliko čovjek vizualno izgleda veliko ali ima te kuglaste jel, mišiće, male zglobove, a zapravo nije uopće toliko velik. Dobro, on je, on je, da kažeš, postao velik tek od prilike tad kad je pobjedio Mr. Olimpija. Pre toga je bio mnogo manji. Tako je, manj. Ima ona slika, on, pretpun, pored Kaija, je ono, pre, recimo, tamo možda 2016. Što nije bilo ni toliko davno. Ali Kaj ga je odvalio. Ili i toga. Kaja dup, no, ja se baš sećam da, da... Karija, brate, iz 2012. 13. 14. Sećam se ga se ja, tako čeo. Brate, sam ja već tad bilo. Ovaj, uh, meni je on uvijek bio nešto osrednji tip. I svi su pričali za njega kao da može da bude ovo ono. Nik, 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 ništa i samo ode liku kuva i vrati se drugi čovjek. Da, da, tamo je bitno samo daš duplo da Pokupio neke fore nove tamo. <laughs> da, da, Bolja suplementacija i... da. A pričali smo sad svi su pričali ono šta se tamo dešava i to sve, pa ništa, zavod je napravio savršenu strukturu za bodybuildera, strukturu dana, i to je to, ovaj, i Kari je baš pričao o tome, kaže, ja to kad sam kući, kaže, ja sam da, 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 pa zato je Rolly Winkler je otišao damo. Nemoš ti taj fokus imat. Roli otišao u i i vratio se isti, brate, zato što je radio isto što je radio i kući. <laughs> Razumeš, samo jeo, spavao i u treba kao da im bude neki kao trening, trening kamp, jel? Kad odu da. da. Samo što... Da se da. samo fokusiraju na bodybuilding i... Pa da, zapravo ista stvar, kako ka vode neko, kako imaju trening kampove, ne znam, boksači i to. Da, tamo četiri mjeseca našao sam ovaj fotku, ne mogu šerat screen, ali mogu na, na telefonu ovako, evo. Ne. Da. Da, Ja mislim se Point to tukom tukom To sam, to sam ja i Brenuka i Brenda aha, aha. Kari, da. Kažem, i onda meni to nije bilo tada u to vrijeme impresivno, mada onda kasnije je čovjek, jel, već, lukno, već je to druga priča. Imamo ja ovako, uh, odvojio sam naj, par najboljih pitanja prvo da prođemo od uh, gledatelja, možemo ovako, jedno po jedno, jedno, pa će Ivane s tobom krenuti. Uh, pita jedan mladi gospodin koliko dugo mora provesti vremena u sauniji da bi krenuo sagorjevati masnu tkivo. Dakle, <gled> kontra da su sve so pitanja koje ali nisam baš... Baš super pitanje za odgovarati, ali u suštini, ne, mislim ne topiš se samo zna. Da, vremen, Samo je se dobro za neki dead i to je to. Što može ja, se njih <laughs> <laughs> e, Da, mislim. Možem pokrati bi jasno... neki način. Potrebno je 15 minuta svaki dan posto. <laughs> ne, možda je mislio koliko je potrebno vremena da ovaj deskinek je pa, da Ne, ja, ja mislim da ljudi nisla da kad se znoje da sagorjevaju masno. Mislim, da ja mislim da je to onak naj, mislim gled, dobra su ova pitanja jer, jer ono, odgovarajući na ta pitanja možemo odmah odgovoriti na neke ove, kak da bi, kak, kako bi to nazvao. da slate ljudi da, da ne Da, da, te neke stvari koje ono, jako puno ljudi ne zna, pazi, pa ti imaš ljude koji dobro izgledaju, koji, ono, ide deset godina u teretanu i stvarno dobro izgleda i on misli da, da kad se znoji da, da više, da bolje mršavi u i tak, Vrat, tak, i za razne gluposti, ja ne znam ko je meni pričao, e, kao ako jedeš živo mesto, ovaj, kao ima više proteina nego kad ga spremaš, mislim. I, I taj koji mi to pričao, stvarno je jeo živo meso. Pazi, skoro ja sam, ja. sam jedan imao jednu situaciju kad me... A, j, k, kad me a, jedan me tip pitao, kao je bio nekakav video što se tiče obroka, i pitao me kako, je, kako jedem bananu, na koji način, kao ja sam odgovorio skorom i za kao, znači, narežem i skoro pojedem. I za dva dana, za dva dana, već meni piše ovaj, poruku na Instagram, e, kao, mare, ovaj, oprosti, ali dajem, da, kao, ono, ne, mislim da je bio negdje iz Srbije, kao, ne bi htio da mi, kao, da ti smaram i to, ja sam probao ovu bananu i je skoro meni to toliko kak kako ti to pojedeš, kao, jel, pomiješaš s nečim, jel, kažemo da stavi u blender, <laughs> <čelati>. <laughs> I onda, i onda zapravo shvatiš, znaš, ima kad te ljudi pitaju takve stvari da stvarno treba biti oprezan s so odgovorima, jer će neko ono, da. odgovorit ćeš mu neko iz zajebanjice, a ono, dečko će stvarno to napraviti. Ali A dobro, kome ko, ko kora može da našteti? Pa brate, vremena ja ne... u sauni na 90 <laughs> peni može da Da brate, morat ću ti, ovaj izaći će čovjek, osjetit će da ne može. Jedino ako je lude, ne, u suštini znoje... to. Je pa stavno, to, je to... sam baš jednostavno... sam baš jednostavno odgovorio klijentkinje na to pitanje za znojenje. Ona inače ide i na kickboks, paralelno sa mojim trenzime I sad kaže ona meni kao, na kickboksu tamo mnogo više istopim, baš se lepo onako iznojem. Ja prolaze tu kroz teretarno kickbokseri stalno. Ja joj kažu, rekao, ma da, rekao, vidiš kakvi su svi kickbokseri, rekao, izgledaju kao Apoloni. A to je ono rekreativna grupa koja stalno ide, znojavi se vraćaju svi sa tih treninga, kip sa njih i svi imaju stomačine. Razložiš? <laughs> znači toliko od toga znači da se znojiš. Ono. I posle toga odeš i pojedeš burek. Tako je, tako je. Pa viši, brate, znaš li sam ti 5-10 minuta na stepenicama već krećeš ono da, da se topiš. Pa da, u suštini, ako ti ako radiš, ne znam, ja recimo kardio trening i ako je malo toplije u prostoriji, se uznoješ, je u da se uznoviš, jer to u prilike neki indikator da radiš intenzivno kardio i da trošiš kalorije i to je to. Ali sam proces znojenja nije, to nije samo koje se pretvara u vodu i izlazi. na primjer, pa je... leti, leti zimi, isto, mi potrošnja bude, na primjer, na, na stepenicama, dajem primjer, ovo, ovaj, ali mnogo se više oznojim, brate, leti nego... Ali pazi, zapravo je benefitno da radiš u hladnom kardio da bi telo održavalo temperaturu, troši dodatne kalorije. To su upravo Da, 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 onaj se Serž Nubre je navodno trenirao da. u hladnom, da mu je teretana uvijek bila bez grijanja i to, jer je istina je da trošiš više kalorija jer tijelo pokušava zagrijati. da. Znači, obrnuto. to je. A ovdje, ovdje, ovdje trošiš samo, kažem, samo... Znojiš se više, bateš više. se, ono, mislim, sa što smo imali, ja, kod, kod nas je bio teretan jedan tip koji samo tavo folijom uvijek. Ja to znam, to je, je ima puno ljudi da, koji, koji to radi, zna, i znaš, i onda, i onda izađe van, skine to, i onda se gleda ispred ogledala i tipa, znaš, ono, kao... Eh, mislim, to dobro su ali ti, ali, ali ti njemu dođeš i ti mu kažeš, gle, znaš ono rođo, to što radiš je tamo besmisleno, ali on sljedeći dan opet isto radi. Vez što si ti njemu. Ne, šta ne može veru što Veruje, u, u proces. <laughs> <laughs> je ja, ja, doslovno, da prevari tijelo, znaš, mora do Vjeruje u to, to će se stvarno dogoditi. I veruje to... pazi, ono, pa radiš recimo saunu, ok, izgubit ćeš vode, ok, je važno sigurno, a da li možeš lokalno da izgubiš vodu? Da primjer, postaviš u foliju oko stomaka, da skineš vodu iz stomaka baš. Šta mislite o da. Ja da. Pa znaš šta, izgubit ćeš da. vodu trenutno. Da. da, trenutno. Jer imaš one, znaš što ti žene idu na ove tretmane, imaš one aparate isto koji ti lokalno djeluju. I ja ti zapravo isto može izbacit vodu Aha. kao iz, iz tog dijela tijela. Sad to su neke ono, imaju neka sjetla, svakakvi nekakvi tretmani i da navodno da može kao da da, da djeluje, da djeluje. kao taki, na, te tretmane ne smiješ dolazi dehidrirat'. Jer, da, jer kao mogu. to znači? To možda je ok, ako recimo z nekog razloga držiš vodu što maku pred takmičenja, pojma. Pa, ili preslikanje pa, pa, brate, ako ima nešto, ono, hoće da to već izgleda ba, ba, ba. <laughs> e, ja sam ti to, na, ja sam ti to išao, jer sam dobio nekakav taj bio tretman, dvije i Uh, 15. ili 16. ja mislim. Uh, I od, ja sam uvijek imao problema sa nakupljenjem uh, vode, recimo zadnja loža, uh, isto tako i uh, guzica, jel? zadnji dio, znači ono, i donji dio leđa. I onda sam mnoge cijele odradio uh, s time. I sam da vidim da, da li imam, upravo to što si ti rekao, Ivane, dakle prije kao takmičenja, mislim da čak imam ja fotografiju, tu sad ću vam pokazati isto, jer ne mogu šerat kako je to onda izgledalo na dan prije natjecanja i to je bilo negdje dva, tri dana poslije znači tog tog tretmana. Tako da mislim da bi se moglo to nisam nikad to poslije prakticirao ali mislim da ako bi probao tako nešto napraviti da bi sigurno funkcioniralo. Ne znam ja sam uvek vrate dva dana, tri tako pretakmičenje ću, a uvijek na masažu. I ono, kao ta limfna drenaža, sve veći, verujem da mi... Kad siđem sa stolovek, nispišem dobro. Tako da, verujem i da to pomaže je. Je, sigurno. Ali je na to krenut je u završnici, kad se spremam za binu, znači ono... Mm. Ništa meni neće značiti sad... Odem, Ali idete u van sezoni na masaž ili... Brate, išao sam ranije, sad se malo u Lenin. Da, kad sam u pripremio ono sve mi je pod konec, znači bukvalo svaki 7 sedamdeset dana odem na masažu, znači sve, sve uredno. Van sezone uvijek se malo opustim i zaboravim na te stvari, ne. mislim nije da zaboravim, nego kao nisu mi toliko bitni ali primetim evo sad već i me bole, Baš obaj... da kažem, mi ne zaboravim već jedno dva, tri mjeseca ja mislim i to, boga mi jako, nešto sam zrenutno, šta je, možda ćemo gdje te zve za za kakvu Brate, recimo kao brahijalis. Ne bi baš Aha. brahijalis nego ne. Meni, meni ovdje je ovde unutrašnji deo ovaj. Da, kao nešto unutra, ispred, brachialis. Ako ti brahijalis, to je te tetiva. Počni malo više da radiš supinaciju, kada radiš biceps. s plinu. Probati ruku. Uh -huh. <laughs> <laughs> za meni je u drugu ruku prebacio. <laughs> Ne, pa pa izbacio sam Hammer, pregib, izbacio sam letenje sa strane, radim s Ali sve jedno, ako te tebi dešava da ti vuče ovaj deo ruke ovdje, stiđeš svakako da snimuš malo više ovaj deo ruke i to će da te boli konstant. Poči mnogo više da, da radiš supinaciju, znači radiš samo supinaciju kad vučeš, samo ovim delom šake vuci. Bar dva, tri treninga sledeća i proći ćete. Ali počeš nešto da mažeš i da stavljaš led. No, to mora se opustiti, to moraš kao, najbolje je bilo da treniraš uopšte. Mene, na primjer, podlaktice... Mene boli podlaktice kad se opkaču iz gibove, na primjer, da radim. Mhm. Mm ne, pa da, ovom slovu... Mene, mene, mene je isto, tako da, mene, mene je isto. Iz... To sam izbati. Ali to, na primjer, samo prva, druga serija i posle već... Ono. <tous> da, ne dali... da gleda, da. Sljedeći dan, da. Sljedeći dan kad krene upal, to nije upala, nego... Ili to večer, ne mogu ruku da ispravim. Jo, meni su nešto ove nedelje, toko grčevi vatali. Brati. Ne bih da te ovaj plasm, ali znam nekoliko slučajeva gdje su ljudima pucale te, te tivere, razumeš, i to nije lako porave. Da. Zato ti govorim, razumješ ono, bolje probaj da, da zaobiljaš tu povredu što je više mogući sad. Dobro. Pričat ćemo što ali šta sam rekao, znači da radim više supinaciju i da mažem kremu i leda stavljam. Da. I to je to. I da provam da ne ruki ruke uopšte. Nije mi toliko nikad ja... ja ti kažem koju mešavinu krema da staviš, ali ne znam da li hoću da radim reklamu. gavez slobodno. Uzmeš je uh, kepalpan kremu, uh, to mi je rekla ova žena što je masira, brad. Svarno je da zapiš. dobro, zapiš. Kako se zove? Kepalpan. Kepalpan? Da. To, šta, kakvo ka, kako djelovanje ima, stil, nešto? Da, ne znam, nisam zalazio u to, samo mi ona rekla i rekla mi da će... Jel hlad je u, A imam povjerenje u nju. Ovaj, nije kraj tu, znači je palpan, pored toga uzmeš uh, diklofen isto kremu uh, Krem. za tim i, i ti htio kamfor. Kako se zove? I htio i te tri kreme uzmeš ravnomjerno, sipaš u nešto, pomešaš i naneseš preko noći i samo zaviješ nešto da, da se ne razmaže svuda, razumješ. I, ovaj, I smirit će upalni proces, zato što to je upaljena detiva zapravo, razumiješ, i ona mora da se, da se smiri. Ali ne ono da se smiri jer je sve vreme sa treningom, razumiješ. I onda se napravi ovaj, upala. A to je, da. Ali maj, kad bi otišao na masažu, verujem da bi to... Masaža bi pomogla sigurno, da. Jer meni je masaža da pomaže. Ja imam te upala upale, tetiva, kolena. Znači, mm -hmm. od kad ih mastiram, to je totalno druga priča skroz. Jer mišić se opusti gore i kad se mišić opusti, onda prestane i da vuče konstantno tetive. I nema upale u tetivama toliko. Taman, na primjer, do sljedećeg treninga prestaju da bole i onda ponovo, ali sve, sve manje i manje bola i onda na treningu uh, nosim slivse, a ispod stavim onu kremu što greje. Ovaj, da zagrejete ti već lepo i ovaj, tako treniranu. Moram na sad dobro. Pa to peče, brate, no, ja sam ja probao. u kepu, Ima li imaš upor, ovo, ono, ali ako je stalno zajeban. Mene nije toliko kad radim ruke, više mi je onda kad radim leđe, brate, kad vučem teško, tu, tu me možda više zez. Znaš. Mm. Pa uh, Znači, evo da ti da ne uspio sam naći ga, Sorry, znači, što ti je bilo nakon tog tretmana, sad ne znam koliko mm, možemo fokusirati. Ali da je to ono, da nije, da nije za evancija, jel? Znači, to ti je nakon to <gled> <Inzvilo. gled> Da mu ga treba na dobro. Da, tako ta, ta, tak da mislim da, da može ovaj, pomoć. Da, mm, da. Da, u svakom slučaju i mogu je out. Oh. Pa kako je, radite čušće uopće, znači, jel vi, vi meni vjerujete da se ja uvijek znao na natjecanjima da bi imao najbolje noge, a tri sluča nisam u životu napravili. Da, ne, jednostavno, ono, i, eto, genetika, valjda ili šta li već, i to je to, znači, stvarno, čučanj, evo, ja sam da sam ja čućen radio nakon prvog takmičenja, Tad dve stelo, ono, stvarno, od tad nikad nisam čučnjava. A već ne ili sam on o slobodnom čučnju sa šipom? Nisam po variaciju, znači ono... Ja uvijek imam neku variaciju čučne, nikad nisam bez... ako mi je bez veze trening bez toga, nema koje. Ali vrlo se tripujem i ja, mi je to sve u glavi. But i meni su mnogo... Da naj... se niste razumeli vas dvojica. A, kad te je na variaciju čučne, on misli i na hek čučanju tu i čučanju smitu i na sve ovaj, radiš vjerovatno kek ili tako nešto da, ali, da, ali, slobodni nikad, ne, ne, pa slobodni pitam, da ja ne radim da, sa, ja sa šipkom. zadnji, ne radim ga e, moja priča sa, sa čučenjem je jako crno-bjelo e, i tu, tu je, na ucici na mene imao Nemanja Milenković, baš velik tad sam počeo s njim da treniram. to je bila možda 2015 ili 16. godina, ja sam do tad radio čučenje konstantno kao nenormalan, znači Čučan je bio glavna stvar, prvo ga radim, radim ga u serijama, znači deset serija, mora da se uradi što veća težina, znači samo sam jurio težina. I ovaj, noge su mi bile nikakve. 2018, ne, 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 16, izvinjam. I ovaj, počet se sa Nemanjom i on je bio u fazonu, ubeđivao me danima, znači sedeo mi na lavom nedeljama, ono, kao da promijeni da počne da radi druge vežbe, da dođe s njim da radi kek, ovo, ono, ono. I ja rekao, ajde i ovaj i tu bukvalno sa njim naučim da radim noge i onda sam sa njim trenirao sigurno jedno godinu i po dana i ovaj i tu me naučio sve one moguće pokrete na noge i sve ostalo i ovaj i ta, ako posle gledate dalje kad sam radio progres na tim izolacijama ne na čučnju vidi se mnogo velika promjena u mojim nogama tako da, ja vjerujem da je čučnje stvarno sjajna vežba za neke ljude, ali ne vjerujem da je za sve. Znači, zavisi od dužine udova, od dužine torzoa, od mnogo, mnogo faktora. Pa čučenje je dobra vežba kao baza, mislim, vežba snage generalno. Da. Da, da, o, da, ali, ali upravo to ne možeš se ti povezati na čučnju, isto kao što se možeš povezati na keku. Tako je, ili na Tako je, tako je. Jer ti jebi ga postaviš 200 kila na leđa, vrate, znaš, ono, ljuljate, moraš... Evo, ja sam se li... jučer tako izigrao na, na Matrixovom Lake pressu. Znači, onaj što si Ivane, što si ti rekao, da li je dobro ili nije, ležeći, onaj, 45 stepeni. Ali znači, mi nis... je to je Znači, ovaj, možeš toliko da oboriš sedište nazad, znači, bukvalo da ga spustiš skoro dole, a gore onaj, kako se zove, deo što gdje idu stopala, uopšte nije ovakav, nego je skroz iskrenut na ovam. I ti ga staviš noge, bukvalno možeš ovo da radiš sa nogama. Znači, bukvalno klizaš stopalima na gore, to stavi toliki stres na kvar I onda tu kad radiš i zaustaviš dole u istegnutoj poziciji i kreneš iz mrtve tačke. Ja sam sa pola radne težine uspio da otkađem na devetom ponavljanju. Znači, kvad je umr. Ovaj, ja zbog toga volim, kako se zove, toliko te druge vežbe. Kad bi mogu to da izvedem na čuču? Na Znači, šta radim, buram u zemlju dole, nemam pojma, spašavam lavu sam sebi. Ja radim smit, čućen, pa, evo. više nego običan ali opet mislim, ne znam, brat, možda ja tripujem, ali mislim da nište mi ništa ne pogodi kod, kao, kao čuč, taj i taj kod. me meni, meni ne, i taj smit i, i bilo šta, znači da je, ono, koji na smitu, pa i evo, neke ostale vrste čučnjeva i to, kladove, vrlo slabo baš jako, jako, jako slabo. Znači, ono, ja sad ne znam je li, do, do, načina izvođenja, je li ja nešto krivo radim. Znači, znači, u strukture skeletne. Da, ne, evo, nemam pojma, ali nikad nisam ono, da sam bilo kakav čućen radio i da sam mogo reći, ono, jebote, znaš, stvarno, kvadove, evo, odvalio sam kladove, evo, da kažem, možda je... E, ja sam, na primjer, ja, ja, sam, na primjer, uvek posle čućenja imao baš jake upale nogu, ali nisam primetio neki napredak u izgledu, već samo u snazi dok kad se prebacio posle na hek i na, ne znam, presu, ovaj, primetio sam više da dobijam na ne, ne hmm. Da, da. Svi da, da noge izgledaju bolje. Eni pa je čutr bio kao baza, znači što i napredo, ali noge dobro. Pa jes, nemaš ono dobar, ali kada kad sam, kad sam načuše, da li, je, da li je Smith ili je ovaj, kako se zove, uh, ili je slobodan čučan, svakako, naš veliki je pritisak kad ti je, ne znam, 180-200 kila na leđima. I onda, znaš, moraš se fokusirati na, na više stvari, dok ti na hjaku ili na presu, znači ono, legneški nema, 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 toliko pritom i toliko opterećenje na, na Telo je takav, meta, ovaj, takav, takav, sklop da ćeš ti jednostavno tražiti najlakši način na vežbi kao što je čučanj. Postoji toliko mišića koji mogu da uđu kao, kao pomoć. U trenutku kad ti otkaže kvadrice, s tebi će gluteus da preuzme dosta. I, i razumeš, nećeš iskoristiti A... maksimum jedna stvari, ova izolacija ovamo, znači ti direktno Gađe, sad nema veze što ti ne možeš da primeniš toliku silu da ćeš da otkažeš na šest ponavljanje, ali nego ćeš otkazati, ne znam, na keku, ali, mi nije tj. najbolji tj. da otkažeš na 10 i 12, da. Znači, ali ću definitivno napraviti toliko štete na mišiću da ne mogu napraviti toliko na, na čuču. No. Neće preuzimati ostali mišići. Tako je. Zavim. Ti jedno znači, što možeš da uradiš na keku i napadneš dole. Da, ostaneš u rupi, izađeš. Da. To je to. A čučan je zabavni zbog toga što je toliko, što je tako izaz... A jste probali, da ste probali već isti čučan na, na hek? Kako vam? Isti na hek. U, ne mogu ja nema šanse Prate, ja, pa ja bole ja kolena kada radim običan hek nego si Ne znam koji, da li ima to logike. Ima brate. logike, ima logike, ali me sve jedno plaši da probam. Ne znam, ja sam da. radio, brate... Tom vam plaće radio dosta, sisi. Da. Ja sam radio na heku u onom tehnodjimovom, znaš na koje mislim. Uh -huh. Ovaj, radio sam sa 3,3,2 s jedne i s druge strane, to je... taj hek, ja mislim da je najbezbedniji za tu vežbu koji postoji. Da, Dješnji? da, da. Ovaj, daj, baš tera kolena napred. Ubija, ubija. I ubija. taj hek je inače onako blag, nije agresivan previše, može da se izvede tako nešto. Prelazimo, nisu strašni, u rupi nije toliko teže. Ali ovaj, ne bih ja problem i dalje. Hmm. Dok, na primjer, onaj drugi hek uh, gde su tegovi, znači da nisu postavljeni gore, nego dole, znaš šta mislim. Mm -hmm. o, ovaj, taj mi ubija kolen. Da, da. Taj mi je bas. A pazi, znači, logike verovast... da si manje šteti kolenima, zato što ti staviš dupe u taj položaj, to je skarlicu, da, da tebi zapravo uh, u donjoj poziciji rektus femoris obavlja veći deo posla nego što rade ova medijalisa dva. Znači, manje da. Još taj deo tu oko kolena. Ovaj što znači da da manje boli koleno, ali opet ja kad mala kreći, greška, kolena nije fiksiran. Mala greška tu bi me koštala bukvalno tetive. Razumeš <laughs> tako da bolje ne da ne pokušava. Ne znam, meni je to da ja baš ono, volim, volim, da radim. Mm -hmm. I kad god <laughs> je radim, svi u gledaju. da, Je, Jeste, jeste imali kakvu, evo, Dušane, ovaj, osim tebe, što se tiče ove ozljede isto koji si imao, jeste imali i vi isto neku takvu ozljedu? Pa evo vidiš A, da se dvoje od i to. Vidiš koliko se ja čuvam. Ove, ja bukvalno nemam ni jednu pobredu baš do toga. E, imao sam kao klina sa 23 godine sam radio na benču sa 190 kilo. I ove, imao sam parcijalnu rupturu ovde e, pektoralisa, ali parcelu ništa se nije desilo i ne vidi se. I onda 2018. iz nekog razloga ponovo počnem da jurim kilažom na berču. Nešto mi išlo lako, to nije bilo realno. I opet nam neki 160 kilo, Naj normalni radio sam seriju, ono, mogo sam da je radio. I, ovaj, uh, I opet mi se desi isto. I od tad više, ono, bukalo ne radim rani bench, to ne, ne pitam. Uh, inače, pored toga nikad nikad kupo. Ja sam primetio, na primjer, što spomenješ bench, kad spominješ bench, jako hvatam široko, tamo gdje su kao obeleženi, ne znaš oni ni ne prste, gde je mm -hmm. treba kao da staviš prst. Mm -hmm. ovaj, to mi ne odgovara, nego ja palcem premerim, znači negdje od ono, od, gde kreću one resnice, pa tu znam, tu mi mnogo lakše ovaj, kad uhvatim tako i, i ovaj, ih Nego, nego ponom kako je podešeno. Da, da. Mnogo manje me bole ramena. A šta ti, Ivane, ni, ti, Ivane, ništa? Nisi nekako... ne, baš mislim, kao Belik, što imao onako strašno nešto da operaciju, tako nešto ne, ali imao sam, na primjer, u nogama sam imao skoro sve povrede, u suštini. Jednom jedno mi je, mislim, baš pukao Vestas Medialis i to je, mislim, da dalje imam tako tu jednu liniju. Ovdje mi se pocepao tu, pa da, na, na nekom Isto ložo, mislim, je pukleno pet puta, ali... Ne, mislim, ništa, strašno, uporavi se za nedelju, dve, ali pomodri, tako da je to neka... Rukina, nema pojma. Jednom mi je puklo kod kuka nešto, različito, težak čučan, baš. I to je, ovo baš zezalo, dugo nije mogla se uporaviti. Tako da, ono, imao sam dosta i nekih, šta ja znam, sve je, je bilo cepanje, vrat, ali sve je bilo u donjem, u donjem delu tijela. Ništa gore nisam ne, ja sam uglavnom imao neke istegnuće ili, ovaj, da kažem, bolo u laktovima, polenima, ali to ono sve... Ma da, ja se, tako pro... trudim, znači, ja se trudim da ne pokvari sebi život sa jednim treningom, znači uvijek odlazim na trening i razmišljam o tome šta radim, znači baš, baš, baš ono, ne želim to da se desi. I meni se nikad nije desilo da mi se neko od klijenata povredi, niti bilo šta, znači ne postoji šansa dobro, kažem, uvek, uvek na najveću glupost ovaj, čovjek može se povrediti. Pa pa, ovaj, Zanimljivo je kako je njemu pukla loža, šta je da. počio, da, da. vratila ovog i... Pa naš sport može da bude najbezbedniji od svih sportova što se tiče povreda, a, ume da, a može da bude i katastrofa. Znači, ljudi su iz drugih pre, sportova prelazili u bodybuilding zato što su imali povrede, jer svaki drugi sport je nepredvidiv. Košar, kamerički futbal, futbal, bilo šta, znači ti trčiš, ovo ništa nije pravo linijski. Ti ovdje jednostavno izabereš, znači, hoće ovaj mišić iz najduže pozicije dođe u naj, najkraću poziciju i to je sve od mene što treba. Znači, što bi ja trgao te tive, što bi radio bilo kakve gluposti, izvolu i druže radi što treba i to je to. Da, najpametnije. Opet povuče ego često. Mene ni malo ne uče ego. Za mene je mnogo veći dostignuće da ja mišić dovedem do apsolutnog otkaza nego da podignem bilo kako se zemlje. To mene zanima. I, i, možda nije ni samo do ega, nego, na primjer, ja sad gledam meni i noge, ja kažem, ključno radim uvek, ali meni, na primjer, nije toliko sad akcija da, da kladu, nego više gledam zadnju ložu i ovaj, gluteo, što je mi radim, zato radim čučan, zato radim iskorak, presu, ekstenziju, ne radim nikad, ali, na primjer, mogu biti da i bez čučnje, jer čučnje me onako baš izmori dotkada CNS i sve, i onda gledam, možda je bilo bolje zbog drugih treninga da izbacim čučan, ali ga držim zato što ga volim volim da me ona da mi izazove nešto, da im baš veliku traužu, stajem na leđe to. To je da glupo, ali, brate, uživam u tome, Ista stvar sa vestanima teškim, sa benchom. Znaš, nije toliko me oko to dobra kontrakcija, ali kad znam da dizam nešto teško, kad onako je izazovno, srimljivo mi je. Dobro, da, ja isto tako volim ponekad ubacim <clears throat> ovo što čučan, neku tešku vežbu malo za, za promenu, znaš, jer nije mi stiči samo da izgledam dobro, već da budem i, ja. Zabavno je, brate. <laughs> Da. No, ja nemam no. taj moment, ali imam moment da volim da otkažem na, na šestu ponavljanju. Znači te težine te me. Na, ja mislim da izazivaju najveći, najveću količinu štete i da izazivaju najveći rast. Ali je teško u striktnoj formi naći vežbu gdje ti možeš da otkažeš na šest. A čak i ako možeš, mnogo je teško naći bezbedan način da to sprovedeš, to je najveći problem. Skoro baš rešit u glavi, jer neću ostati da najem više velike groje ponavljanja. Šest do osam i to je to. to ne, je... gledaj, na primjer, uh, lat, uh, lat mašina, uh, paralelni hvat, pogotovo sa onim, uh, onim hvatovima, onim crnim, magrip, kako se zove. Uh, znači, ja tu definitivno otkazujem, ja tu otkažem na petom iz Latissimusa, samo ja osjećam kako mi je očupa Latissimus. Ovaj, uh, ja to, ono, definitivno nekad preteram tu sa težinom, ali ne da, da preteram da zeznem formu, nego, tipa, otkazat ću na petom ili šestom i rizikujem se i povredu sa tim. ovaj ali to je maksimum gdje ja, ja, ja hodam po ivici, znači, ništa, ništa dalje od toga. Da. A dobro, s druge strane, mislim da je mnogo opasnije sve i kad si veći, pa kad moraš da poristiš veće težine i kad si duže u tome svemu, jer ono vremenom, ono ima jer polako kolako se malo po malo ošteđuje onda, znaš... Dovoljno je nešto malo da bude previše i da pukne nešto, tako da, Za tebe Koji, je sigurno pometniji ili radiš tako, ja možda mogu i malo se zezam pa... U nekom trenutku će rost, pa morate i ja malo še, da se smirim. Ali tu je Zem, faktor u znači. je mnogo, mnogo bitan, zato. Ko, Haj, ko, ko, Koji je vaš komentar, recimo, na dosta u zadnjih, evo, godinu, dvije? Nekako Mike Spencer, opet, njegova metoda treninga postaje opet sve popularnije, vidio sam Hrpetinu, profila, videa, svega koji rade ovaj, na, na, tu temu, prodaju programe, svašta nešta. Koji je vaš komentar na, na, njegovu metodu treninga? Ja mislim da je, da je pogrešno pogušavati da, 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 da... Ja mislim da je pogrešno, pogušavati da sprovedeš u delo nešto što ide toliko u ekstrem, a neko drugi ga je smislio. Možda taj čovjek može da ga sprovede u delo, ali sumnjam da bilo ko drugi može ovaj, pritom vjerojatno je uh, i sam primetio da, da njemu radi posao, ne verujem da bi radila svima u svakom slučaju uh, ne mislim ni da, ni da ljudi mogu da sprovedu dobru delo gigantske cetove sa cijelim protokolom od Miloša Šarčeva, bez Miloša Šarčeva znači, uh, tako isto mislim i za ovaj program uh, svaki koji ide u neki ekstrem znači, ok je veliki, uh, mogu ljudi da izaberu šta god im je zabavnije, visok intenzitet niži volumen, vi, viši volumen, niži intenzitet, šta god ti više prija. Ali drži se jednog i sada ako je viši intenzitet, tu moraš imati bar dve ili tri radne serije po, po, po vežbi, jer nisi Mike Mentzer i nisi Donnie yes iz da možeš toliko intenziteta ti da uguraš u, u, u seriju. E, u tome, u tome je problem... Raditi, na primjer, ja, radnu seriju, ja, na primjer, neću da probam takav napredan program, a probat će ga klinat od 18 godina koji je pročito, to je to najbolje. Mm. E pa to se meni desilo. Ja sam tad, baš kad sam bio tako klinac, pročito, je čuo sam prvo Wario, imali sam njegovu, Vladan Gac, pa onda Mike Mancer, Arthur Jones, sve to. I ja sam krenuo ja da radim jednu seriju po, po vežbi. Ali, brati tad ja sam bio početnik, nisam još uvijek, ja mogu jednu, malo bi mi bilo i tri možda da radim tad da ja zapravo napravim tu neku štetu, kao što je mogo Dorian Sjed. Prvo treba imaš nenormalnu konekciju, da budeš toliko dobar majstor, da možeš da uradiš da, da, da perfektno svako ponavljanje, da budeš uđeš stvarno maksimum od sebe, da bi radio tako nešto. I tek onda je možda efektivno, a možda opet nije, jer ono, istraživanje pokazuje da, da je neki volumen određeni veći i bolji nego nego tako nizak volumen. Tako da u suštini ima smisla to ako kao kad razmišljaš kao, jeste bolje veći intenzitet nego veći volumen, znaš, volumen može biti beskonačno i neće da bude bolje, ali opet treba neki, naći neki balans. Mora... Mm -hmm. znači Baš to, Bolu treba boli boli. balans. Ne treba gledati to kao ekstrem, kao da je prekidar crno bijelo, visok intenzitet ili nizak intenzitet, visok volumen ili nizak volumen, nego treba naći bukvalno na spektru gdje tebi najviše odgovaraće. Ja znači, koliko serija, koliko serija od toga do otkaza, da li uopšte do otkaza, znači, da sve to... Ali opet, od grupe. Ja, na primjer grudi, meni je bukola stvarno to... dovoljno tri vežbe da odradim po jednu ili dvije radne serije i to je to, meni dosta. Na primjer za, za noge, znaš, drugačije. Svaka bi se partija traži drugačiji volumen i intenzitet, definitivno. Tako je, tako I zato, brate, ne da kažeš, ono se držiš samo jednog ovaj, pristupa, već variram, znači nekad radim veći ne znite, nekad veći volumen, sve zavisi opet od mišićne grupe i od toga kako se osjećam taj dan. Znači, ako se osjećam, ako dođem u teretanu i osjećam se bukvalno ono da mi je šipka teška, pa jebiga neću ja se kilažu, radit ću više na volumen, više, više ovaj, radnih serija ovaj, sa, sa većim brojem ponavljanja, recimo. Znači šta, šta ja mislim isto, kad ljudi to vide, pogotovo ovaj... Uh, od slučaju danas ovih uh, mlađih koji bi htjeli rezultate jako brzo, ja mislim da oni kad to vide, da se njima svidi to, jer iz tog cijelog programa i filozofije zaključe da moraju jako malo trenirati, a da će jako puno napredovati. Da. Da im se to odmah svidi, Ja super, ono do jaja, na ovo je brutalan trening, ono, odradit ću ga za 15 minuta i izgledat ću ko Mike Pencer. Nekako mi to... Pa je Da. ne, e, upravo do, do, dobar tek. E, ali oni kad si počeo trenirati tako što si rekao klinac, kakav ti je napredak bio? Si vidio nekakav napredak ili je ono, ili možeš opće usporediti? Ja nikad sam radio za... iz... Da, da, kad si, kad Ovo, si to zavljeno. Nije se dobro napredak, to sam dugo pokušavao i nije dobro išlo. Eza, sad sam u da uvijek ovaj bude intenzivno na maksimum. Za sve partije, za sve uvijek ovaj gledamo da bude maksimalno intenzivno. Svaka serija mi je da kažeš, do otkaza skoro, a gledam da volumen bude maksimalno veliki i od kog mogu da se uporaju. Tako da, ono, kako sam sada Testirao sam, naš, dizao sam polako dok nisam došao u do nekog ono, maksimum gdje ne mogu da se oporavim pa sam odišao ono, korak nazad i našao sam ga otprilike sad da stvarno radim maksimalno volumen, možda malo sam onako i, malo i preterujem ali oporavim se tamo tako koliko treba ja mislim. Tako da ono ja sam u tom pozvan maksimalno, intenzivno uvijek jer to je suština koliko možeš s tim intenzivno da radiš i volumen koliko možeš se oporaviš od toga i to je to jer mi ono, to što pričaju o manseri, nema mnogo smisla, i zbog toga ljudi rade to. jer je ono, još oni ubedljiviji, ja kažem da se Ali vidi, ti ljudi, ti ljudi ne znaju što šta je otkud I to, mnogo to to, to kažem što nema nema svako isti intenzitet, zato kažem nekom je to ja na mogu mnogo manje serije da radim za nog jer sam mnogo bolju konekciju s njima jer su mi bolje genetski i tako dalje, radim i onom, onda uradim par serija i gotov sam, onam, da sam maksimum izvukao od sebe, nema smisla. Mm. A recimo, leđa mogu da radim više jer ono Znam da ne mogu toliko da se poveže s njima, toliko da ih aktiviram, nisu toliko velika. Kodam da bi vuku trebalo mnogo manje volumena nego meni, mnogo manje serije. Isto koliko, sigurno ste nekad trenirali s djevojkom nekom i ona brate radi vaš trening i ono, ti si mrtav, razumiješ, u nju i ništa. Ona je mogla tera još tri puta da radi... Toliko. Da, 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 da. Nema toliko mišića da toliko potroši ceo i CNS i toliko da se jednostavno polomi to toliko vlaka na A i nema tu kontaktivnu moć da stegne toliko jako. A ja, i ne zna da održi formu od pokreca do kraja samo i zato ne otkaže I to, i to, dosta stvari. Ja ne znam što si napredniji i što si bolji da kažeš samo u tome. Manje ti treba. Manje ti treba, da. Ja sam jučer probao onaj VR kao boks. Box, sam je. Odradio sam dva meča. Ne da sam umro, nego, znači, ekvivalent mi je bilo kada sam ozio bicikl 3 sata. To, totalno, totalno ono, neki pokret, ono, pokreti na koje ti nisi tijelo, jednostavno se nije naviklo, ne možeš ga ono procesuirati nešto novo za, valjda, za tijelo. Što je odlična znači... sprava za kardio? Da, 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 ja sam rekao, rekao, moram si to kupiti, ono, da, da radim kardio doma, znači, ono, kardio, brutalno, samo tako, znači, ono, umro sam, dosta sam... Ko Uh, pa boksanje, kao one i... Pri... ja da uradim iz... Mis... VR. VR, imaš on naučele i ono i boksaš, kužiš. A gdje to ima? Uh, Prijatelji mi ima one VR naučele. E. Te... Sreko Jadu... ona sjak Jeste gledali Gran Turismo? Film. Uh, film, da, ovaj, kad se krene, vozi tutrk. Ne, pa on kao A Oni... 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 to, to, to je nešto kao... To je nešto po polu istinitom ja, stvarno da, je... ima neki da... Da, mnogo je moćno, znam misli to. On čovjek igra igriča, to je simulaciju i na kraju ga ubaci kao neki program, uče ga da, da vozi. Ne znam, dosta gledali Vuče Belić. Vuče ga... Uče... Učega, če... Ja sam gledao slično nešto, kako se zvao? The Last Star Fighter, brate, iz 80-ih film. <laughs> Ti si ta... Ta, ta generacija. Ja znam za igriču, Gran Turismo. <laughs> ne, ali slično je tema, ovaj, klinac igra arkadnu igricu, razumeš nešto, u, u svemiru, i ovaj obroj rekorde sve koji postoje, razumeš, i onda jedan lakon tako dolazi, vanzemaljac po njega, treba li da, da spašava brate, neku galaksiju to. <laughs> koji vam je, ovaj, koji, koje vam je bolji, film, Predator ili Terminator? Nijedan je <laughs> Ali Terminator 2. <laughs> A, <to je>. <laughs> A koji onda, ovaj, dušan, koji onda, nije ni jedan ni drugi, koji dio. onda, Rocky? Rambo. Ja pravo ti kažem, ovaj, davno nisam pogledao ni jedan film. Znači, da, da, baš ono, uglavnom sve što gledam, gledam tako neke podkaste, neke zebancije, one rilseve i tako te. Čutno evo, pitanje za, za, svu trojicu, jel, jel, imate problem kad ste u pripremama da gledate bilo koji film ili sjeć? Da, ništa, ništa ne drži fokus. Uh, da, da, ne, fokus ti je nikakav, um, užas. Ne, evo, ja, ja više je, ne, ne mogu je... ništa da gledam. Ali ja sam, sam, ja sam gledao uvijek uh, Masterchefa. <laughs> Jedino je, je bi to mogao gledat. Da. da ovo, ne, men, je, meni, je to super, meni je to bilo jebeno. Meni je to bilo super, kao on, gledam je. kako oni kuhaju i kao jedu, znaš, i ono, ovaj kako mu kao, super je ono, ukusno. Ja, ja, kroz njegove komentare doživljavam kak je hrana, ono, brutalna i, ja. i to, i to me zadovolji, kužiš na ono, neki način, znaš, nije mi, ono sad se ja tu jadam, znaš, ono, jedan posti sir kao ili, ili šta god. I to sam gledao i gledao sam one koji ono jedu po pensi, ono je to sam ja isto gledao. I... Matt i drugi, kako se zove. Erik, Erik, gdje je elektrik, ona je... Meni je to bilo u... je, jer gledamo nište toliko predu, vidim da im loše, brate, od te hrane, i onda rekao, hvala Bogu što ja ne moram. E da, to, to mi je bilo kontra, znači ti koji se prežderavaju, uglavnom ovog malo koji pojede 50.000 kalorija i koliko, vidim koliko mu je loše poslije. Da. Nada da. kako kak, se on preždarava cijelo vrijeme u toj hrani, meni se zapravo zgadi. <laughs> to, je to ono, s jedne strane to sve jest i, i ovaj, nije me, ali naj, naj najveći, najgori binge uh, sam imao poslije prvog natjecanja. Ne znam, to je to... to to je to je isto pitanje ovaj za za sutrajcu ja sam nakon prvog natjecanja svaki put kad bi išao u trgovinu kupio bi e, neku čokoladicu koja ima na blagajni i to je na kraju ovakva jedna velika crvena kutija bila puna tih čokolada i svega kad sam došao doma nakon natjecanja pojeo sam džambo picu jednom korpu cijelu kortu i tu kutiju cijelu sa tim čokoladama umro sam, znači umro sam, ja sam nikad u životu tako loše nisao, ja sam, ja došao, ja sam mislio to, da, da moram hitno zva znači, da ću umrijeti znači tako sam se <laughs> užas. Znam osjećaj, ali ja sam primetio, to je samo ako se nalijem vode posle toga, ako ne pijem ništa, budem ok. Ali koliko možeš da pojedeš, gleda, to opet postoji neki limit. <laughs> pa postoji, ali kažem, jedino ako se nalijem vode, onda o to mi napraviš veći problem. Tad mi to bude kao žabac. Ja, ja, na primjer, ja sam tako nekad gledao isto, to jest jedne godine sam krenuo, ali ja mislim, i gledao sam tipa Gordon Ramsay kako sprema recepte razne, recimo dve nedelje dobine, i ono kao zanimljivo mi je, imam osjećaj kao da jedem ja, zapravo sam stvatio mučim sebe, ono što razmišljam uopšte tim stvarima, i onda sam sljedeće godine rešio da jednostavno ono, izbacim misao, ono, hrane iz glave skroz, i mislim da je mnogo bolje to. Da, najprve, tako je. Ma kad ne razmišljaš na hrani. I to, nego ono kraj kad se bliži tapični kao, ja, jo, još malo je gotovo, pa kao ću da jedem sve živo, pa ne da vidim recepte šta mogu da spremim, šta mogu da uzmem. Ne, pazi, spaciš da ti je, da, da hrana nije deo uh, zadovoljstava u tom periodu tvojeg života. Da nije deo postoje, I ne. samo je tako, gledaš i to je to. to, to, to. I ja sam tako prevazišao celu priču. Znači, ja sad ne moram uopšte da jedem, ni u ovse zvone, ništa, zna Ivan i Belić. ovaj... I... da, da. Sve vreme sam u tome, jednostavno, ono, telo mnogo bolje reaguje i zbog toga sam mogu da radim s njim što god hoću, apsolutno sam prosjećan, koliko dižna spusta, što god radim, jer je kontinuitet u sve vreme, a ono kad izgubiš u jednom kontinuitet, ode osjetljivost na insulin sve, tu posle toga opet treba hvataš ponce, ono, pola pripreme. Koji vam je, koji vam je najdraži cheat meal onda ovako kad jedete, šta jedete ovdje? I čugost. Burger, sladolet, da, pizza, šta god više volim burger zbog mesta, ono, gledam pizza, ide testo, nema tu ništa naročito. to. Čitir. Ovo, ovaj, ipak. Mm, tu ti je čit, šta nema da gledam. Pa i je čit, znaš, ono, gledam bar da ima, da bude kvalitetan. E, najde, zamisli, posljednji obrok u životu, znači ideš a, da te ubiju, brate, to je to. Skoro da vas na inekcije, šta bi je, ali bi gledal da ima proteina, boli ti kurac, šta bi izabro? Da bi je izabro, aha, leba i paštete. Ja vedem, da ti go princa sladoled, ima od par tipa stickers, lion. Da. Ne, sladolede, sladolede volim baš. Ne, ne. To mi je nekako lagano. To možeš koliko hoćeš. Da, ali, brate, sutra dan Ne siladim sa šolje. Vuk se zon autova, neće ne slušao ovaj da... Ne znam, ne, ne, ne znam šta bih rekao. Bi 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 izla... bi rekao. Sad razmišljam kad bi bila samo smrtna kazna, brate, i kad bi bio posljednji... Vuk je zaboravio rukaj, bi bilo lej, Šta bi izabrao? Ne, znam, pilet je rupirjer, sigurno, evo je zbezes. Ne bi, brate. А мислам да би пио нека кафе или проблем. Био би neki burger, брат, tipo, sigurno. Burgera. Slano. Da. A u нем nemam preshto. Ne. Nemam preshto. Nem Al bilo bi mnogo sod kiša. Ne, pari. O što ti kažeš kao naš i i u van sezoni što ne ideš, mislim pričao smo puta Meni se to baš i ne sviđa toliko da bude taj ekstrem da čak ni u van sezoni ne uživaš u Aha, da nikada ne kao ja. Ne znam, mislim ja ja se na pripremi ugasim skroz. Znači izbacim tu ideju uživanja u hrani i mogu, razumeš, neko vrijeme. Ali onda kad prođe to sve, napravim sebi brate neki plan jednom nedeljno sa. Mislim da mi to ne sjebe toliko i sulsko setilo nešto specijalno, niti se umastim nešto mnogo. Mislim okej, okay, pravi neku štetu, al opet mislim da dobijem dosta jer... ali znači kako brate, ti ako, da kažem, potpuno ste ugasniš po tom pitanju, samo znači jadeš kvalitetno, ti onda pokolo nemaš ni socijalan život, ne možeš da izađeš, ne znam, sa devojkom, sa društvom, nešto da pojdeš. Mislim, znam, sad izlazim, brate, negdje i nosim kuticu sa hranom. Svi jedu, ne znam, pitu burgera, ja nosim pirinac i belo Ok, ako se mu pripremamo. Ali, brat, ne Nosim i ja tako, ne da ne nosim. Ma, mene boli kure. Mislim, u pripremama, brate, razumeš, ok. Ali ovako, da, kad pričali smo, ti si mnogo opušteniji od mene opet, ali, kažem, da. mnogo striktniji od mene. Mislim, ja kondam Vuka s jedne strane, hoćete radi ovo maksimalno, profesionalno, ozbiljno. Tako je, tako, tako je. Da bude A... u nekom smislu, nego hoćete da da sve od sebe. Ja vjerujem da je to zato što je u, u, glavi, u glavi je mirano. Zna da je dao 100% i to je Da, da, je da samo evo debata, znaš kao, da li, je, dali zapravo pravi štetu jedan čit mil nedeljno, na primjer. Ili, ili... Pa da kad se... Kada meni je brate bolje. Ja mislim... Pazi, kad se na doda na cijelu celu of sezonu godinu i pol dana pravi razliku na te. Verujem. Što kaže Patrick Tur, kao ako ti, ako ti, pomaže cheat meal, znači da ti nešto nije dobro u ishrani. Znači da u suštini u vapu. Ona je za mene pusiju, ono, mašina kao kao gledaš sebe kao mašinu, bolje bez cheat meal je realno kvalitetna hrana je bolje gorivo ali opet postoji taj socijalni aspekt kad i psihički jednostavno kužu. Ali gledaj, znaš kako ja to gledam? Ja gledam na ovo sve kao na neki eksperiment gdje ja, brate, mogu da guram i da radim šta god hoću sa ovom hranom i da vidim nakon toga što se dešava. A kad upadne nešto što je nekontrolisano i neplanirano, brate, kvare mi ceo koncept i nema potrebe da se to dešava zaista u ovom životu. Ne, ne vidim toliko, nije mi toliko zadovoljstvo. Evo, pred početak priprema sam kao uzeo, ajde da pojedem, pričao sam vam. Uh, da pojedem kako se zove uh, Big Mac i šta sam uzeo još, cheese i pof. Ja sam jeo ono i razmišljam, ono mi ništa specijalno zadovoljstvo nije, no. ništa masno. Nije imalo potrebe. To jedeš, brate, kad si posle dijete Ali je ukusna i filacina i pirina. Ovo je mnogo ukusnije. Da. Meni, na primjer, ja najviše volim, najviše volim kad siđem s tabine, meni prija voće dosta. Pa kad se rehidriram, pa ono... Da. Baš, ono, brate, pogotovo kad smo tu u Španiji, ono tamo ananas i ne znam, nije ove ovaj zepancije, to mi je... A ne, ne, e, a alkohol inače, jel, jel isto ovako... ja alkohol... sezoni, jel, jel jeste probali ikad prije natjecanja alkohol? Ja to radim, uvek, pred svako naticanje, ovaj, ja pijem uh, jedan espresso sa šotom viskija. I radim. Da. Mm. Ja, par... Ja, nisam... ja sam probao taj put, ništa bolje nisam izgledao i sam primetio. Samo sam to loše zvodao. Ja to nisam probao nikad, da pa Ali inače... Ja ne volim ukus, znači, ono, alkohola nikako. I onda mi još daš, on, kad sam dehidriran i ono sve, znači, katastrof. Bukalo će povrat. Da. A ne, mislim, da se napio, onako, popim jedan, jedan, dva viskija, možda je espresso. I to mi je to. A da, kontrol je dobro za nerve i to, meni ima više smisla da, da popiješ veče pre, da popiješ malo više, to, da ti uspava to je... i u toku spavanja da se još i malo, ovaj, dehidrijač. Hid, hid, da, da, da. Ma ja to i dan. Ako Mogu je ja probati? I predbinu i dan, dan pred binu i... Na dan mine u backstage-u, znači probao sam slažiti. Ja i ne pretim nikad, ne da kao što bih rizik večer večer pretakvičenja, da ne znam ja da li bi bude... Ne možete, ne možete bude, ne možete bude ništa možda. To je ona, da, famozna priča, mi znači da oni komentaju o svojoj olimpiji, moj Kevin Lebro, tamo vodko da ti je. Nije olimpija, ali nešto u Evropi prvo svoj. Da, ili u Evropi, neko taj ne znam šta šta je bilo. Da, dao mu je to što si ti rekao, dušan espresso i vodko. Vodko, da, da. Da, ne znam, ja, ja isto nisam probao, tako da ne mogu biti ovaj kao relevantan, jel ili, ili radi ili ne, ali opet kontam da vrlo vjerojatno nekome radi, nekom ne, koji sve, i to je to mislim. Dok, dok ono ne, ne probaš, jer, jer koliko god da zna alkohol izdehidrirati, opet zna i imati kontrolni efekt. Mislim, mislim, da, mislim da ovisi i omjer uh, minerala u tijelu, jako tome, hoćete dehidrirati ili ne, ili ćeš dodržavati više vode, mislim da je to isto bitno što se tiče alkohola. Pa pozitiv, je meni rekao, sikor u nekom trenutku popio ovo, pre ja bih popio, <laughs> ali nikad to nije bilo deo protokola, razumiješ, nijedan trener mi to nikad nije rekao, da nisam popio, ali kontram da, da možda bude ok. Ja čuo sam ljudi priče, da je da ih znaš. To je odkud poraz. Gledaj. Hmm. E, imali smo još dva brza pitanja, da se vratimo na nije zato što ovo ti bio direkcije da želiš. Odgovoriti na njega, s obzirom da je to pitao jedan dečko svoju djevojku, uh, gdje on brani svoj djevojci u teretani da radi grudi, jer uh, tvrdi da će se grudi smanjiti ako radi vježbe za, za grudi. Pa ja... Da li je to istina a, ili ne? A, ono što se dešava žene kad trenaju grudi, znači kad trenaju pektoralis, mišić, a, mišić zapravo počne da ima neku masu. No, ovaj, na sebi i zapravo počne da vuče kožur na gore. I kad počne da vuče kožu na gore, grudi se podignu i sve to mnogo lepše izgleda zapravo. Tako da slobodno pusti da li grudi i bit ćeš mi zahvalan. Znači to je u principu događa se kontra efekt od ovoga. Tako je. A, mi se... A mislim da dolazi iz nje odato što ljudi misle da će lokalno tope masti tako što rade neku pregiju. Znači, mislo ako rade noge ili ako rade stomak ili ako rade u ovom slučaju grudi, da će da im mast odlazi sa tog dela više, što nema apsolutno nikakve veze, mi to znamo najbolje, jer kad se reže za takmičanje, ono što je najupornije, to ti ostaje do kraja šta god radi od njih. Ali ne znam, brate, za ovo, ovaj na primjer, sad ja zamišljam, razmišljam logički, ako je Dio-ka ima malo manje grudi već, i ako doda mišiće, ako se razvuče sve više kože i to, onda im bi bolje da malo više izgledaju Ali da li bi radije imao ma, male sise koje vise ili male sise koje ne vise? Kako se malo veće... <laughs> <laughs> da li želiš da gledaš male sise koje vise? Pa ako ne ali... Mislim da se opet... Ne zavisi ovaj, ovaj od oblika sise. Nikad nije dobro kad vise. Ovo, gledaj, ovisi je od sise na od mame ili tate. Kako da? Ovisi li si se naslijedila od mame ili... Tako je. Da li su blakare? Ne, pa mislim da je jake to, ja mislim da, da se stvarno smanja, ali to ja gažem, ako su već baš male, mogu da se, ja mislim, još više smanja. Ali opet, sad kod... Pa nije, dobijem ste, dobijem ste, to mi ispišli tkivo, zategne se i onda izgledaju možda, jo. ali... Da, ali mislim da čak kad je uvijek onako malo, kad im se prepoznaju ovo grudni mišići, da možda i no, veći dekolitet, tako da možda čak i... Mm, Opet okay. sa bih za da rade grudi, jako, no. Ma, mi će... Evo ja, na primjer, moj da je ojte, dajme, eto dvije vežbe za grudi i to je to. A možda i nagrova grudi, pa kod velike, mi će, <laughs> da, mi će pratika, doljni, ti... doljni grudi, nema potrebe raditi. <laughs> da, da, da je to sisa. To ja <guljivrana> ono grodi, da. Da, da, da. Da, da, da. Da, da, ona je imala, pogotovo baš prsa prsa. Še muške grudi, Da. Da, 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 da. Kao King Kong. Je, je to, to, to je bilo, mislim da je za isto bila na zebanjci, da je to zapravo Ronnie Coleman. Da, da, <guljivrana> Došao, da. Došao na se. Ej, kad sam kod alkohola isto, Dušana, ti je, pošto ti voliš piti. Jel alkohol ima kalorija? E, ima. Ima, brate, verovo ili ne? Koliko ima? Sedam Teka, kalorija. Pa čeka, a kako izla ko voda, je li sredba kalorija? Ima, svaki alkohol je. <laughs> Ozmjeno, to sam baš čitao, e, kao pored ova tri makronutrijenta, ovaj proteine, hidrata i masti, postoji kao alkohol ti kao četvrti makronutrijent koji ima sedam kalorija. To su na milogram ili na mililitar, Znaš, zato, nikad ne bi pio pivo pred ovaj, kako se zove, pinović piju. Deči, ali recimo, ono, po, pored tih 7 grama iz alkohola, 7, 7 kalorija na gram, ima i, i, i ovaj kalorije iz melja i ostali gluposti. Da, da, da. da, da, da. I kvasa, i kvasa, ili kako. Aj, da, kvasa, smelj. Ne... Pola litre piva i ne znam što. Ivo Igo je da. najveće džubre koje može piješ. I ono da piješ direktno salo na sebe. Da, da, naduješ se, podriguješ. Brate. I zivu. Da, navodno Bol, povećava glava. estrogen kao, sad ne znam je to istina ili ne, ali Pa kao, kažu da, da ima B, vitam, B vitamina, šta je, to je, da, je to. <laughs> ali, da, ali, da Ali da navodno estrogen dosta kao povećava i da ima ona neka fora, e, zašto ovi muškarici stari koji piju pivo pa imaju trbuhono da isto nešto s ovo stkivo organa se kao dodatno, da, da stvara a misle dobro, to je to je dobro za zaštitu, ajde, ajda, će neko napadne ima sto, i da se da se obrne. ne tam. Možda ti je doga. Pa dobro, buče ovo što ti piješ, ta man izola kao bit piješ, slovo izola. Ovo, ovo su esencijalne amino kiseline. Ja ne bih lagao. Sa so, to. Ovo to su esencijalne pomješane sa vodom. <laughs> e, da, da, da. <laughs> ne, šta je, ja sad, pošto imam, eto, dve trećine jetre, ovaj, koliko mi je ostalo, moram biti, ovaj, oprezan, ne da, <laughs> Aj, ne, ne ozbiljno ti utječe sad to uh, na otvor evo kod alkohola i tih nekih stvari. Mislim, samo reći kod alkohola, jel' se možeš, gled' možda jako glupo pitanje, vrlo vjerojatno, ali ono, sigurno što se svi pitaju, A imaš manje jetresa, da li se brže napiješ? Uh, pa ne, ne. je nikakvog utjecaja? Ne. Mislim, pazi ja jako dobro podnesem alkohol, ovaj, iako ne pijem često, E, imao sam ranije neki period kad sam mogao dosta da popim Mislim, ja, i vjerojatno sam tu stvorio tu neku rezistenciju. Ovaj, da, da sad mogu da popim prilično, a da, da mi ne bude ništa. Ali ovaj, u suštini redko, stvarno redko kad pijem popim, možda tako na, na, neko, na neko slablje, neki rođenan, jedno, dve čašice čisto da i to je to. Mislim dobro da se to prolazi kroz, kroz jetru, ovaj, kako Da to ali, što da. se tiče, ali nekih ostalih stvari, to nemaš nikakve stvari. Ništa, ja mislim. O, kako se kad sam poslednji put provjeravao, kad sam vadio krv, bili su povišćeni ovaj jetrin enzim, i to ono usled treninga i sve što je normalno, ali nije bilo nešto drastično povišeno. Jel, radite svi, za trojicu isto su, radite često, ako radite bilo sakve to zdravstvene preglede, vađenje krvi, to koliko pratite? Ja sam bukvalno svakih dva, pa dva, tri mjeseca, možda čak i, prvi je rekao na dva mjeseca. da da zavisi, on kao nekad radim i na dve, tri nedelje, zavisi kako šta treba. Jel, jel onda... Ne, nekad bolje da ne znam. Ja, ne. I mislim, je da, je jel onda kao prilagođavaš pripreme tome? Mislim. Da, da, da. da. Nalazima i to. Ja ne to... Ivane, ti ništa? Ne, ništa, ali ne toliko defi, možda ti pa dva put godišnji, ili tako nešto. Po potrebi, ja ono, mislim da mi može skočio estrogen ili ili ti. I ono što isto ja mnogo volim da radim, što mi slidi mozak mnogo, izvinjavam, ovaj, je... Volim da proverim srce svake godine pre početka priprema. Jer je... Ultrazvuk. Ultrazvuk, sve što ide s tim, ono. I krv od... Da se ne markira, Ovaj, i pod, pod naporom, ono. Ovaj, zato što... njega koristiš što ovaj koenzim Q10? Ne. Suplementiraš to? Ne. Ne. Ovaj, um, ja, ja I kako se zove, ali ne, kad provjerim to i kad znam da je sve okej, okay, nekako mi je cijelo priprema vidu idu mnogo lakše. Da, pripred. ne razmišljam uopšte u glavi da nešto može da se desi, ne veče, ono, mm. ako večer, onako, me zaboli glava ili nešto, šta li je. Da, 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 <laughs> da, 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 da. Stroke. Kako mogu Da. Prošite to. Kako? Pritisak. Pa da, imam uh, ideologa, ovaj, je... on mi on mi se bavi time. Ja sam da... izmerio pre neki dan u opote. Teo sam da kupim aparat konačno krenem da merim radovno, iako treba nas da uzmem neke neke lepove, ali ti mi je Ali vidi, ti aparati, oni je električni, ono stranje što uključuje struje, pa jel? Da, da. A ne znam, to baš i nije toliko precizno koliko ovaj... Ne, pazi, Obitano. rekao je meni lekar, brate, kaže, bukvalno ovaj, uzmi ga, kako goda pokazuje, neće moći da maši nešto mnogo, znači znaćeš otprilike gde 10. Ako ti pokazuje 190, nije dobro, <laughs> te razume. Ja, Vidimo, pa, pa je ja znam iz primjera, moja kjeva, ne znam, izmeri, izmeri pritisak, bude 190, lupam sa 120, i onda izmeri posle minut, bude 150 sa, ne znam, 100. Pa zato meriš tri razume. puta i uzimaš srednju vrednost. Možete kupati sa aparata, zato kupi drugi rekli. Znaš, pa... Šta znam, zato sam više one stare, stare aparate, zapravo ono što staviš oko ruke, stetoskopi, ovaj... Ima, ima, imam ti ja ja imam ono, možda... je Imaš opciju da ti izmjeri odmah, u istom trenutku imaš jedan put, tri puta ili pet puta, i onda ti uzima ovo što je u rekao kao sližnu vrijednost. Ja sam ga mjerio dosta jer sam imao problema, znao mi je biti povišen pa sam morao kontrolirati. Da. Kako? Meni je meni uglavnom uvijek u ovaj referent. 120, 80, možda neka 130, ali tu je. Ne, ne mi viš, je malo visoko. onda mi Pa da, da. To je, to je ono... Zagarantiran ti je srčani kasnije ovi što uzimaju. Da. Kokain, Viagra i to ti je to. Recept za, za propast. Hmm. Ne, ne, a druga. Mislim, gled, puno ljudi ima, ima povišen uh, tlak, ali gled, ti, ti ne, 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 ne moraš ga osjetiti. moraš ga osjetit. po, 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 Samo što je to... Iću biti. Ono, da, bu, bu ono, bubrege. Ti, ti ubije. Je, ino, ka, to je, to je, naj, to je najveći problem E, uh, ne, pa, na pamet isto jedna stvar, ovo smo pričali smo uh, baš neki dan o tome što se tiče simptola i a, jeste vi možda primijetili da recimo puno ovih bildara koji su koristili to da kasnije imaju problema s mu kaže luk iz svog iskustva. da, baš, baš sam htio ovaj Vuk tebe pitat. Kad si prvi put uzeo Sintol? <laughs> oh my, uh... Pa nemam ja evo sad Flexus su odsekli nogu, ja mislim da je to uzročnik toga. Mislim da je veći problem što... Oni Davo Stinton u da. Pre, jel? Da, da sigurno, jesu. Ja mislim da ovaj, je mnogo gore lokalno posto tkivo i da pravi katastrofu, a sad nisam primijetio, pa evo Šarčevi je priznao prvi da je uzimao to ovaj, i nema neki problem da sam Šta znam? Ma da ima smisla da nekako mora da Šta? Reku, individualno, dosta mi, dost, dost, Da. E da, jel, na, na koji na koj način se on uopće metabolizira? pa kako se on razgrađuje. A, ja mislim to da onda, onda, da, da, telo da, isto kao i sve ostale masti. nemam pojma, stvarno ne, ne znam kako to funkcioniše. Ko ja znam sintol si, baš sintol, ma dosta tih ulja što se ubacuju, ali u suštini sve samo ulje, bilo koje ulje sterilno i u sintol se ubacuju različite ono stvari da hrane mišić, bude tipa na zamenu kiseline tako neke stvari koje mogu da se ubrizgavaju. I to je suštini to, samo ti prepuniš ove mišiće ulje. E sad postoji više, znači ima najpopularniji su onaj painless pump, Thump and pose i ne znam, još jedan Clean. A to je drugo, to nije, to je, da, to je bilo 90 popularno dosta. To je, mislim, bezbednije dosta. Mislim, da sam to slušao priče na podcastu. Ovo što pravi inflamaciju u mišiću, treba. Da, pravi inflamaciju samo. To je bezbednije, a ovo je bukvalno ulje sipa, što znaš bi sipao i testosteron ili bilo šta. Pa Greg Valentino, na primjer, kažu da nikad nije koristio baš Sintol, nego je bol test prop. I to je, ono, sipao je kao nenormalno, razumeš? Sad, Ma je, je, ali ne vjerujem. Mi rekao je onda bi onu da je uzim za baš kao to da bi cijelu onu, cijeli vijal i to, ali meni je to izgledalo malo ipak pre, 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 previše pre da nije koristio Sintol, previše mi je to ulje. Ne znam, oni, oni Brazilci, oni, oni Sintol Freaks, oni nemaju para za Sintol, ja mislim, to su neki kloštvi. Ma da, to neko motorno ulje, tako što ne bizavno... To neko ulje ili sunce, tako nešto, uđer, ne znam da li ste slušali taj podcast kako je zapravo od čega je umro Dariš Špijane. Ovaj, bio je podcast, bili su tu svi, ono, tamo onaj Romano i kako se zove Palumbo i svi oni ludaci. Ja nešto i ne volim da slušam te ljude, ali tamo je bilo zanimljivo jer su baš pričali o tome. Bio je neki lik kao koji insider, kao ša, prijatelj od ovoga, pri, ovoga pijane, kao i on je znao šta, šta se dešava. E sad ja ne znam koliko je to istina, ali su pričali da je umro na kraju otrovanja uh, silikonom. Jer je... Pa da, onaj neki PCAA, ne, kako se to zove, nešto mm -hmm. Išlo, Mexiko, a navodno da. stavlja. to je si pa na kraju je došlo do trovanja tijem. Ja sam čuo da je Rich umro valjda od belog. A pa to sam ja čuo, da je pretjerivo sa rekretnim drogama da je srcu. Da, plus da ide, plus gemija, plus ovo, da, da ste sve to da. akumuliralo i Uh, ono, što se, ono što se ja primijetio u njegovih par videa pogotovo kad je neki ono close bio da su čovjek ono čovjeku su zjenice bile toliko velike da ono ne, ne, ne vidiš moko mislim šta je definitivno znak da je da je udar nešto Aha. i to onako vrlo vjerojatno i, i muške muške doze. Da, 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 vjerojatno i Ekstazi i MDMA i sve što ima o tendenciju da ti, da ti širi zjenice, tako da tko zna šta je ozima. mislim, ja se sjećam onih snimki kada je bi ona bivša snimala to prije nego što je umro, tako, da. ili šta je, ne, da, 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 da. ili ono kad je imao neke napadaje, ne znam, nemam pojma uopće mm -hmm. kako, ovaj, kako bi to nazvao, pa, pa je bilo to svega. Uh, Arno Classic, znam da ste vi to već bili obradili, ali evo možemo ovaj, za za završen dio, da, da i to prođemo, uh, hoćemo odmah opet kategoriju najjednostavnije. Pa e, samu... da, ja nisam da nismo ti u Znam, ja prilike u klasiku nešto, u fiziku ostalo nemam pojaka. Ko vam je favorit, šta mislite ko bi mogo dolaziti? Hajde, sva trojica imamo so so I'm Samsona za prvo mesto jer ako smo nismo oni predomislili nešto, ja i dalje mislim da će Samson da uzme. Ja bih nijeloza, ja bih volio da uzme Hadi, ali mislim da je Samsung da se tek šanse da zme, da zme, Ja sam baš zato što se naravno vi ste gledate ta estetika i ovo, drugačije se, kažemo bodove. Ja sam rekao isto zbog kriterijuma da je više u Samsungu korist, ali to je u slučaju da Samsung donese bolju formu nego do sada što je donosio ikad. I mala greška je dovoljna da ga pobedi Hadi. Pogotovo Hadi. To je Hadi favorit u bilo kom takmičenju Real. Znači, lik je Mr. Olympia. Ja mislim da, klikna... da. je ja slična priča kao što je bilo Samson protiv Nika, ma da je opet malo možda sad i teže Samsonu nego sad. Teže mu je sad jer nik nije bio Mr. Olimpija već. A pri tom, ovome je to, kao što smo i pričali, posljednja šansa da zablista. Jer on ako sad ne iskoristi ovo, on pada posle toga i u očima tamo za Olimpiju. Jer kao, kako da su još Olimpiji i svoji Arnold ove ovaj godine. Pa se bon. znači Mislim da je mora to... da se comebackuje i veći i u još boljoj formi nego ikad. Kad? Ako on to izvede, opet ne, neće moći da ga pobedi <coughs> Samson ako, ako na dupetu nema bar nešto malo strajaci. Da, ne, man, bazi, a ja kontam Samson da bude u sličnoj formi kao što je bio <coughs> prošle godine na Arnoldu, malo bolji, možda malo oštri. A već. Hadi će sigurno da bude odličan. Ja ne znam, ne znam, će Hadi biti mnogo lošiji tako da ono, samo još je ta stvar što je naravno malo drugačiji kriterijum. Ja e ne znam Marko, da li ti je znaš, ali ne znam, da pratiš možda Nick's Trident Power YouTube kanal? E, da, da. Znaš možda za kanal Ivan Bodybuilding? Eee, za šta? Ivan Bodybuilding. uh, da. Pa to je moj kanal. <laughs> ne znam da no, si znao. Čekaj, čekaj, ako samo malo da vidim, jel ja pričamo o... <laughs> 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 <trips of laughs> ne znam. <hulja> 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 o iste stvari. Nije... Možda mnogo ljudi bi pratio, ne znam da sam ja. Pa kažem ono, pošto to ja svaki dan razumiješ pravim te analizne, bukvalno svaki dan snijam, gledam update-ove i sve. Brate, ja sam pretplaćen na <laughs> Ne čudi me, brate, nije pretplaćen znači I, I Vuk prati baš dosta sve to gleda, razvoj ja za znači mislim da manje nego mi. Ja, brate, taj kanal prije nešto sam ne znači poznavao. Malo izašli. I on isto tako da. Tako da ono, ja vjerujem da će da uzme, drugi će da bude Hadi sigurno. E, treće mesto... Nešto treće, tu, treće nakon, mjesto to je što mišlja. Šta ti misliš, Marko, uopšte? Znaš ti šta misliš ko će prvi, drugi i to? Pa e, mislim da ovako, po, po koliko god to, ono što se dogodilo na Olimpiji s Hadijem, e, nakon one njegove reakcije, da mu čelni ljudi, ja bi bila, mislim, mislim, IBB Pro je proje, prva je osnovna sad privatna firma i toga svi moramo ono, biti bit svjesni, koja je ono praktički u obiteljskom vlasništvu i, i prije i sada i mislim da, da mu neće to oprostiti. Samo tako. E, zašto? Zato što su ljudi napravili apsolutno sve što je moguće da ga dovedu u Ameriku. Ja mislim da je on doslovno jedini čovjek u posljednjih ne znam koliko godina koji je Iranac, koji ima iransko državljanstvo, da je uopće kročio na tlo Amerike. I mislim da je, da je na taj način prema njima pokazao jako veliko nepoštovanje. Mislim, ok, sad dvosmjerno je to, jel? Sad je to za debat, um, ali čisto da skratim priču, mislim da mu to neće oprostiti. I mislim da mora toliko biti bolji od Samsona da, da ga dobije. Znači, mora biti minimalno pet, ja ću u sudići sreć 15% bolji da. u svakom pogledu od Samsona da ga, ako Samson bude onako kakav je u objavama na Instagramu da. ako Samson takav bude Hajdi mora biti još minimalo 15% bolji od njega da, da bude prvi 100% da. jer n, u, uvjeren sam da, da, mu ovi tu reakciju i nakon što je to napravio da nećemo oprostiti nema šanse. Baš tako, stvarite, ja sam isto uzeo i to u obzir kad sam rekao da će Samson da pobijedi sada. Ali opet kažem, malo da se oklizne dovoljno je i neće pobijediti Ja imam jedan inside info. Uh, jedan, jedan lik, uh, to sarađuje s njim iz Amerike, uh, trenira ponekad sa ovim Dan Bilzerijan. Ne, Dan Bilzerijan se prebaci. Kako su se zove ovaj predsjednik, <laughs> Predsjednik Olimpije. Dan... Dan Bilzerijan. <laughs> Zamišlja da je Dan Bilzerijan. <laughs> Dan Kockman, I pričao s njim, baš ga pitao što misli će biti na Arnoldu i sa Hadijem i to i ovaj mu je rekao kao da misli da ga neće kao dovesti uopšte na Olimpiju, na Olimpiju ove godine. Mislim, on je prijatelj... Predstav... Znači, dovode ga ovde čisto da mu daju drugo mesto. Možda, da. Na Arnoldu i posle će da ga dovedu uopšte. Tako je, da. Ali ne razume šta se dešava. Naravno, mislim, to je dovolj. Tako on kaže, kaže, misli da neće uopšte da ga puste ovaj put, ne da se takmiče. A ima neka priča, mislim, čuo sam da je Hadi, hadi kao gluv. Je, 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 ima, ima. A kao da nije, nije čuo, ajde, tako nešto Ne, a ja mislim da ne bi trebao... Čuje, čuje ovo. znam da je čuo, ali kao priča, kao da nije. Da, da. Čuje on, ali k, ima i aparat aparati sve, ali da, da je, isto polu nije, kao. Da, da, do, koliko, sa se ja shvatio sad, kažem, nek me neko ispravi, ako sam, ako po, to nije istina, da nije da je bio gluh do ne znam ti nijak koje godine života i da nije naučio nikad priča, pa da je njem zbog toga, znači loše se zna kao sporazumijevati i to sad. Koliko je to istina, istina, nemam pojma, to sam ja isto čuo a neku podcastu, tako ja ne znam je li to. Da, ne znam, ja sam gledao podcast ovaj sa ovim Hani, hani Rambodom i pio je Hadi sa ovim nekim njegovim je, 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 da. I ovaj, i ovaj priča ovaj prevodi, tako da mi ja. da nije ne, Samo da je malo... A ne, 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 u potpunosti, ne, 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 i ima, kako kažu oni to hearing impingement, impairment. O da, ima neki kako što kaže srpsko nema pojma. Uglavnom nije mu baš savršen handicap. Pa handicap. Ali ne znam, ja nekako nisam to doživio kao nešto loše što je od četa uzbine. Jebi ga čovjek je ono sto puta. Ma mislim on uslikao brate ono i a motiv. znam. Ba je, ma ne, ne, kako, kak? zato kažem, ja isto nisam to doživio ono što su radili drame oko toga u početku, ono wow, znaš nije čovjek ono, nije bacio medalju u publiku, nije napravio nikakvu glupu. Mislim, popizdeo je, jeste popizdeo. Je, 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 je. Ali, ali, reći, iz konteksta IBD-a, mislim da mu neće to kužiš, ono, da je, da mi neko napravi to na mom takvičenju, dao ti mu 100 eura, još i rekao bi mu da se ne vraća. misle, <laughs> ali kužiš, ali ovo, to, to, to vidiš po primjeru, ne znam, Flex Willera isto, kad je napravio to i još nekih drugih buildera, Uh, ovo, King Kamalija, Lee Prista i tako neki, svi koji su napravili bilo šta ono, da, da uvrijede firmu. Ja. Reći, A smaku, ne, te zameri, brate. Da, gotovo, odmah, sad, evo, može biti, ali eto, ne, nemam pojma, vidjet ću, da li će biti. Jel, jel mislite da, da je Nick Walker bio na Olimpiji kako bi prošao Uh, teško možda top 3. Ja mislim da i možda pobedi. Teško pitanje, možda bi pobedio. Ne. Ne vjerujem da bi pobedio Derek. Ne možeš da znaš. Ne vjerujem. Ne možeš da znaš, jer prvo, ono što sam video... Da, mogu da vjerujem. Ono što sam video, kad je se povredio, pa kad je davao onaj, onu izjavu posle toga, njemu je glava izgledala kao skelet, nikad mu tako glava nije izgledala. A ono što smo vidjeli i što smo vidjeli nedjelje pre toga kao update je bilo neverovatno. S tim što uzeti u obzir znači sljedeće nedelje, on je svake godine kad pikuje nedelju dana kasnije za 20% bolji nego prethodne nedelje. Kad izbaci iz teretane ovaj, update. I sad zamisli njega u najboljem mogućem izdanju, ja ne mm. vjerujem da se Derek toliko popravio koliko se on popravio. A na njegov freaky izgled... Da, da donese te tu veličinu i lepni, ne, kad donese ne, tu, oblasti, tu i, ka, i da donese bolesnu formu, ja mislim da bi on bio toliko vau wow da može da moglo bi da se desi da, da da bi možda pobedio. A možda ne bi. Možda bi bio treći, četvrti. A da je izašao s ozljedom, a da je s ozljedom izašao. Pa mislim da ne bi mogao. A Nick je, je bilo kazni ono, ako da nam noga Ne, ali pazi, pazi, gledaj sad, na primjer, Derek je pobedio jer je imao mnogo bolja leđa od ove dvojice. To mu je onako baš presudilo. Da. Ali nije bilo toliko u nekoj formi da... A Samson hadi dakle. i Hadim nisu nešto od pozadi. A nikad dakle. pozadi bolestna ništa, ima i leđa i gluteus i ulože. I od je u vrh formi i već je... Absolut. Znam. Ali nema... Taj, strane, taj, Da, s druge strane, što kažeš, i godinu pre toga ga je pobijedio Derek, je koji je nikom pa bio dosta veći i bio u okej okay formi, možda i u bolji nego Derek, ali ga je Derek, tako da onom. Nisam ja siguran, ali mislim da ima šanse da bude top 3. Biće da nije vidjeti ovo Olimpiju, baš da utavlja. I mogu je. Pa top 3. Da. Ako mu se bude bilo okej okay, ovaj put. Bažu. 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 Ja sam fan. Mislim, pazi, Nick ili bi pobedio na Olimpiji, ili bi fao no, ispod uh, ra -ra, Samson. Misliš Samson? Da. Da. Ili bi bio toliko vau wow, da mora pobedi, ili bi pao ispod Samsona sigurno. Da. Pa kontam da je Niki i sam što je nekako veći potencijal nego Derek. Da, a pritom se nisu nešto, nisu se nešto pokazali na Olimpiji sa formama ove godine. Ja sam očekivao više. A da, mi... Ja, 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 meni, meni je, meni je Der, ja ne znam jeste vidjeli prije slike one, kad je Derek bio middleweight, ja mislim, on tak ne pro card. Mislim, ja, ja mislim da bi Derek, da bi bio puno bolji u klasik fiziku nego u bodybuilderu. Mm. I to ono, ja mislim da bi izdominirao bez, bez, bez problema. Ali mislim da bi mnoge bilo premale. Mislim, uzim Olimpiju. Ne, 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 ne. Ne premale spasiti. Da. Ali bio je imao je lepo u stacije kod nam. Ne znam koliko bi moglo da na napravi balans u, u, toj, u toj kategoriji. Dobro, mislim, on se mučio s tijelom. kad je bio do, do da, 95, se mučio s tijelom tijela i sve, tako da zapravo mu, eventualno, s te strane mu je onda bolje, bolje isto tako i ovo. Tako da, to, to je ono teško. Mislim, bili smo Riga na Grimesa, kad se isto, kad je ono, spustio i da uđe u Da, je mnogo lepši, a New Pro, je riječ? A New York Onda imamo, do, ok, imamo, znači, imamo Hadi, imamo Samsona. Uh, Samson, ja mislim da, da mu je naštetilo na Olimpi dosta i rasvjeta, jer je čovjek, čovjek je crn, crn je, ne, ne vidiš ga po noći, da, osnovno, znači, baš je ono je. crn, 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 i mislim da je to isto uh, rasvjeta, a spredimo prije, kad su bili Ronnie Coleman i to, koji je isto bio dosta taman, mm. Uh, je tu definitivno presudila, imam osjećaj da uh, puno manje ulja stavljaju nego što su prije, ili mm. ga manje stave, a mislim da, da kad si tak jako taman, da ti je potrebno isto puno više ulja da se vide mm. neke mišne skupine, tako da je to problem. Uh, koga imamo za treće mjesto onda sad na Rugu. Ja imam Rafaela Brandao. Mislim da će biti bolji od ovoga, od Korsa i od Honigsta. Ja mislim da hoće. I jednog Jel' odrnu... Se li ja rekao Horsa da bude treći? Nisi Ja mislim da da. Mislim da si stavio isto kao ja, Holinski. Od... Ima James. Uh, ne, ne, stavio snu, sam, ali pre... sam promenio mišljenje poslije kad sam vidio ovog Korsa. Šta, šta, ja ne znam, meni, meni James tekak' cijelo vrijeme mi je nekako rako, uvijek mi fali nešto. Ja kažem, dobar je, dobar je na slikama, ali na bini da, nije... Uvijek, uvijek, mi nešto je, i na tim slikama mi nekako, kao da je, mm. čini mi se kao da je preprazan uvijek. Ja sam na to da će stav sa da radi prvi put i da će da, da izađe zapravo da pikuje dobro. Zato sam ga stavio na trećem mjestu. Znači, čisto na, ne na osnovu onoga što je do sad pokazao, nego sam uzeo uopstveni njegov potencijal kad bi došao pun i odran a mislim da Šarču to može da uradi. Da. Ali ja gledam Rafael koji je bio top 10 na Olimpiji, koji, ok, možda je manji od Jamesa i to, ali je kompletan, ima detalje svuda, ima duboke separacije, tanku kožu, uvek donese formu dobru, rekao e, mi je sigurica, plus sad je dodao 5-6 kila sa Neil Hillom u van sezoni, bit će veći nego ikad, bit će najlepši, najsimetričniji sigurno, jer je to Arnold Classic, ne znam, James, brate, on, meni je on čak bolje da bini nego možda nego na ovim update-ovima. Sad ove godine baš spasimo update-ove sve onako ujutru na praznom stomu, kad je stvarno prazan, dosta. Ne znam, neku... I meni se dalo bolje na bini. Te neke detalje, vidite mi. Ne, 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 neke ne duboke separacije, to se ogromanje. A što kaže, što kaže Luku, ga smo mi snimali, reče, kaže, to je jednostavno powerlifter koji je odran. I to je to, znaš, nema te neke builderske oblike prelepe kao ovi. Mislim, moguće da bude oni treći, ja kažem, skroz je moguće. Taj top pet mi je, ono, Rafael, Hors i James može da bude bilo kog kuda Ne vjerujem da bude John Del Rosso da upadne top 5, O ja, mi da. Ali, ono, meni je to Rafael treći, onda bi rekao 7 i James meni pet. Šta kažete na ovog, da nek zivu? Ja sam se baš oduševio kad je bilo ono... Jel bi, jel bi ono na za veće tako takmiče? Nisam prvo da Za Ja mislim da može da bude baš Može da bude za par godina, možda. Ali trenutno kakav je... Mislim da no mu je plafon da ostvori neko protakmičanje, ali da to nije top tier takmičanje ja se ne slažem. Ja mislim da možda bude možda i ono top 6 na Olimpiji. Pa kako? Ajde reci mi sad, ali misliš da bi osvojio New Pro pored Nick Bukera? Pa možda ne bi osvojio nik možda pored i ali mislim da je bilo dobro bit. Pa ne ja, bi mogo no, da pobedi... Uh, ko je prošle godine? Pa vidi, jedan i drugi imaju taj freak faktor. Pazi, uh, Kevin Levron je rekao da je pobedio Križa u Pragu i meni je delovo bolje. I mnogi se slažu s tim da je bio bolje nego Križa, ali Križa njega sponzoriš ovaj Prag, ne i vls i pored Samsona je izgledao baš dobro Tako da, a križ je bio sedmi na Olimpiji. Tako da, je bilo Olimpija, ja mislim da bi tu bio Nexilo ispred, ovo bio bi sedmi, recimo. Još malo samo da pojača formu, možda malo da se... Da, da, bazi, ono... a ja, to mu je realno ruki i ir, jel tako? U IFBB-u. Da je mu... godine. Da, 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 Što znači da on bukvalno ima šanse da bude Olimpija za godinu dve. Što ne? A tako da bude, brad. Ako Jer... bude, a ne da je nešto malo psihički, ne, sad je trebalo da ima zarno, pa je otišao u Kolumbiju, pa bio s Da, čunga baš. Podmori ovo, ono, ne znam da li je on tu u glavi, ono, spreman da ide baš sto posto. Ne da je to ko bi gravno. A to, I je, njemu treba izolacija pola godine i, i to je to. Da, ono, ako je tu u okruženju, tamo, familija, to je isto, da, od toga nema ništa, nema šanse. Ono, e, čovjek ima ogroman potencijal i talent, ali mislim da, da je vrlo lako došao do toga i onda da je to problem. Da. Jer, ne, ne, nema, meni se čini da nema radnu etiku. E pa to, I to ok. je to. I moguće da je ovo sad ovo na pragu bilo ono one off, on da ga je ustalo samo i da neće da ponovi takvu formu i takav paket. Tako je, tako je. Može, može biti da, da je kad je vidio sam, znači da on da se tako natječe, kroz takvu patnju mora prolazi da je možda... Ne. No ono mislim njemu je tak sredo. realno čovjek, čovjek će imati može online preko Instagrama i sve što radi kak radi zaradi puno više nego što će fans. da da pa što može tako da da ne znam mislim da, da nisam ovaj baš siguran da će od njega nešto biti da no. ali da da li može konkurirati može kažem nema zamisli njega da ima istu radnu etiku kao Nick Walker da zamislite. E, to, da, to ne bi bilo zeba, mislim, no, no. to bi već bilo... To bi bilo ronikovano, to tu no, koljima, to se da kažem, ne. da. Da, sigurno. I se ne, ne, neće ga uspoređu kao s pol diletom, ali u... Više je... Da, neke vrste, ne. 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 Da. I vidjet ćemo, je li imao... Uh... je li imao kod nekoga, kod nas, našim prostorima, ko bi mogao biti? konkurirati uh, u budućnosti tipa na Olimpiju i to da ide u open body pa pazi ja definicijom mislim da Mirnes može ali u 212 mislim da može dođi do top 5 na Olimpiji lagan ako nastavi ovim tempom naprijed. i mnogo sam se uzdao u, u Klančira ranije ali on nešto isto ima manje motivacije, tako mi se čini. Da. Ali vidimo on dosta šta njima za Instagram ovaj... ovaj, ovaj... On se pokrenuo opet, da, baš je dugo i izgubio je baš veliki period života za bodybuilding, kad je mogao napravi, napravi kaos. Nesko na veganizam, ono neko vreme, skiduo se s ne znam, ti ga, ti Marko, znaš što si rekao, Trenirao si s njim pre... Pa ne, da, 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 mislim, zna, zna se mi, on je trenutno, u Rijeci, mislim da je tamo otvorio gym isto sa sadašnjim suprugom i to, ali iz ovo sto, što, što vidio se to na Instagramu, ja li to da je prešao koliko sam shvatio, nešto je na veganstvo, pa nije, nemam pojma sa na kraju, je li je ili nije, Ni, nisam iskreno shvatio da li u ovim pripremama, uh, kad se pripremao za ova zadnja natjecanja, da li je bio kao na toj prehrani ili nije, iskreno nisam uopće uspio to ovaj, poprati, ove ništa tako da ne znam. Mislim da je pisao da nije jeo meso mislim da je jeo tipa ribu, vejnju. Aha, Ali ako se vratimo natrag, on je, pa iskreno, šta ja mislim, ja mislim on je ovako, trebao je osvojiti, prvo on je bio s Romanom Fricom, ono, to je bila avaterska olimpija, kad ga je Roman Fric pobjedio, kad je osvojio pro kartu, tad si uh, Roman Fritz je tam osvojao pro card i osvojio ugovor s ovim Enimelom. Uh, sad ne sjećam se kada je to bilo točno koje godine. I nakon toga je Pero osvojio pro card, ono na narodnu klasiku kada je bio uh, apsolutni i to je pobjedio ovog jednog dobrog, a čini mi se Ukrajinca, koji isto je isto bio jako velik potencijal. Uh, da je osvojio pro card tad, da je pobjedio Romana Frica, Mislim da, da bi mu to dalo isto jako velik vjetar u leđa što se tiče karijere i to je taj ugovor i sve, imao bi više nekoj već sigurnosti to sve. I nisam, nažalost, vidio nekako jako veliki napredak onda. Od, kad ju, od, od vremena kad je osvojio Pro -kard, u ovoj sljedećih par natjecanja. Jel on osvojio Pro Card na on Classic Europa ono 2016. kad je poslije. Jer je tada radio pro, ono sa Dexterom Vremenim. Da, da, tako je, tako je. Če on je onak' da, sljedeći dan, naravno, radio pro, pa je ljubio Propeller. Da, da, da. To je bio dobar, brate, pored bunetka, pored... Da, da, bonaka, da, da. Pored... Pa mislim da je bio tadađe... Uff. Uh, Jel' je bio možda peti, šesti, tako? Okej, okay, istišlo je cijelo, ali bilo je tipa 10 jakih imena tu, baš je bilo... Da, da. E, i onda, na, na, nakon toga, uh, nije dolazila se neka spagnacija nije, nije, nije napred, to ne nakon toga napredovao. Što se tiče leđa, recimo, to zadnjih dijela, da, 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 ono, ali sad, šta, šta je bilo kak je bilo, ne, naravno, ne znam nitko, uh, vrlo, vrlo, ne, nevjerojatan potencijal, nevjerojatan potencijal, stvarno nevjerojatan potencijal, da je, da je sad vrlo vjerojatno su radili na tome, Mislim ne znao šta, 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 je se tu dovoljilo, ne možemo utjecati na sve, ali da je zadnji dio uh, ispravio, da je bio konkurentan s a mislim da bi, da bi on na natjecanjima pogotovo im tu po Europi. Sigurno 100%. To blizu je bio i sad, koliko je bio, je mislim da je bio treći najbolje, najbolje rezultat, je bio Roma, uh, Romunija pro, Romunija pro. Tako bi je to je top ne, po... pogotovo pogotovo ako se spremao na taj način s takvom prehranom, Ja ja iskreno ne vjerujem da neko može biti Mr. Olimpija, a da da jede tofu i jaja i sir, iskreno ne vjerujem. No. Nema šanse. sve iskreno stvarno ne vjerujem. To koliko god sam istraživo gledao ta znanstvena istraživanja, sve ovo ono, iskreno ne vjerujem. Stvarno ne vjerujem jer ono, da, sad ću može, opet, naravno... Ako može ribu, to je, mislim... Opet. Ajde ribu, da, ajde, ajde, da, ajde ribu, da, ali pogotovo vegan, znači, da, da budeš vegan, Mr. Olympia, znači to pri, pri, prije će vam zemaljici doći, ono. nego to ne može. ali ja kontem on sad da da, onako gas jako godinu dana i da da sve od sebe, možda i mogu da svoj neko protakvičan da odem ja sam uvijek, nije siguran. Da, da. Uvijek. Da, jedin, jedino na... Jel, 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 koji je Srbije na, na bio na Olimpiji? Osim, naravno, Šarčeva i Nasera. I od, u zadnjih deset godina, tipa, je bio? Nije nije. Ja, da nije, nije. Ne, ne samo Šarčeva je bio i Srbije. Bilo je... Dobro, šta nije od ovo žena, od ovoga... Što ima problema sa želucem, kako se zove? Šta je bio klasik zik, pa je prešao open bodybuilding. Meta ga onaj trenira. Aha, misliš Prince uh, Wilkins, pa je frena ova. Ivana Jušić. <mim> a, a, da, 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 a, nije na voj. Nije na voj. Ali nije ona... Nije ona neračunan. Ono Mislim, ona živi, valjda je Ameri... Amerikanjka porekla Aha, okej, okay, okej, okay, okej, okay. ja sam mislio da je da se odselila pa Ne, ne. ja mislim da ne zna ništa. Ne, ne, Stvarno? Ne, e ne, e ne, ne, ne. ne, ja se čuo s njom jedno vrijeme, kad je brat kaže da i to oko njega kad sam pravio klip, pa mi je pričala da kojemu svašta ne traži nešto ona ne nemam pojma ni ja, ali sve sam pričao na engleskom. I čak sam probao na srpskom par puta i kao kao pravi se na ne zna. Ali mi je onda rekla ona Boja na Vasiljević koja je tamo na Olimpiji i to, ne znam da li znate nju, mislim da je fizik a on je ono iz baš ode, sam ja i došla i rekao mi je da znao srpski brate priče i još ono tamo kad su nego nešto glumi nema ja, pa nja ali jas <laughs> pa to tak ide da to, to obično i bude slučajno. Dakle, pa i ovaj Sadi Kadžović isto nikad na srpskom ništa a preselio se tamo kad imao tipa deset godina sigurno on... je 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 ima i, ima i dosta tako da da, ta, da, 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 priču, a da, nekog a nemam pojma. da, mislim da, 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 i koji je uopće, Ma mislim da, da, što se tiče nekih korijeva naših balkanskih, da, da je to više manje to. Kojima, mislim, jedino iz Hrvatske koji je bio na Olimpiji je Branka. Branka. U ovome, da, u fiziku i to je to. Znači, niko drugi nije bio na, na Olimpiji u nijednoj drugoj kategoriji. Mislim, jedino koji ima potencijala u fiziku ima ovaj Roberto. On je osvojio sad četiri ova sva velika natjecanja, sve ove kupove po grobu. Uliči, tako? Ja. Tako je, da. E, izvaknila mu apsolutno svu, ono, apsolutno nije uspio dobiti. vratio sam tijel. Ali nisam da on ima potencijalno. rekli su mu, sutkinja, rekla mu je sutkinja, rekla je sutkinja da nije e, zadnji, da je Ruminska bila, da mu omjer, e, da mu lice nije bilo obojeno u skladu s tijelom i da zato znači nije dobio apsolutno. je Ali e, ono, baš katastrofa, mislim. ga, to, to tako ide. No, sve za malo, baš sam gledao onaj on one, one AJ Kelly Roberts na Instagramu tako izbacio na sve kategorije i uvijek je njega forsirao baš od vašeg Roberta i ovo, sve kao za malo, za malo, sve nešto drugi ono, i je jebik. Ali luze će ako pa bude nastavio s ovo, A ovo ne, ne, Ova naša Milica Narančić one, je ona isto bila na Olimpiji ili na Arnu. da. ona, ona se takmičena pro ali nije se so kvalifikovala za so Olimpiju, ja mislim so nikada sad. So. Je armu, osvojila je Arnold, valjda? Osvojila je Arnold, amater, tad je dobila Ovaj, Ali ne znam, moguće da je u stvari osvojila te godine Abo, onaj kad je Švarce negdje odelio. Možda greš. Pusli, je dao, da, vidim sam sliku. Da, da, da. O, ja je osvojila pro, ali nevam pojem, mi se tada i pratio to. Nisam ja tad lepo pratio ovaj, žene, pratio sam samo ovaj bodybuilding. Mislim, mi sad realno ne pratio žene, ne znam šta se dješava. Šteta. Mm. Jel' tražite opće koje druge kategorije? Kategori. Ja samo 212 i opet. Šija klasa fizike, još i to je to. I bikini. I bikini, normal. Šta kažete normal. na ovaj novi ono... ja. Men's Hell? Možemo to za kraj. <laughs> da, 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 je... da kategorija no. treba da zaživi. A ja bih da će zaživi, sigurno. <laughs> ja. to, je, to je bilo jednostavno, teo je se takmiči tu, oni su da ga puste za ženama, Napravili su mu jednu kategoriju, kao eto, samo za njega, da li će to da zaživi, nešto neće, nemam pojma, nije ga Nek' vidi to, brate, ima da nema da se to Ha, ta, ba su počeli svašta nešto ludu, tako da, možda tamo bude nešto, ali da prihvatite. Ali ja, ne, brate, i dalje ne mogu da shvatim kako je tu izvodljivo muškarac da ima takve oblike, mislim, njim već <laughs> ću zbogljevati, si, nisam siguran da li ti se sviđa ili ne. <laughs> ne to da li me radi. Dok gledaš sa zadnje strane, dobro je sve. Da, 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 kada <laughs> te okrenem, onda mislim da je pilno bolje. Ne moram da sad mislim. <laughs> moguće pa, ne znam, možda uzimam ovaj estrogen depo. To, moguće da je na zamjeni hormona, da je na estrogen pa, može biti. To je i tako. Može biti ili se, to, to je Brazil, oni su ono poznati, pa oni me ne više estetskih operacija po glavi stanovnika, tako da oni te ostavljaju svi u dupe, oni muškarci i žene, oni implantate. Da, ono podizanje, ono brazilsko... Pa da, pa ne znam, jeste vidjeli ove frajere, što stavljaju ono bicepse implantate u vatove, ne. ono prsa, sve čovjek izgleda po lego Strašno. Ja sam kažem, brate, ovo sve, sve ovo ovaj i sve ide u kurac, ne samo bodybuilding. Mm. Da, mi smo bez... Znaš ja šta, pa mi smo mi to, mi to, bili objavili, ja baš sa sladicom ono snimao to. Da vidite, vidite, vidite da vidite se da, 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 znači vi znate kako sam ja poruke dobilo na Instagramu u, i na Facebooku u, u inbox. se... Um. znači prvo prijeteće, znači ono od ljudi koji su isto, koji su ono... Uh, transgender, gay, nemam pojma, šta god. Da, znači, pa, pa to, da, će i to. Pa onda druga stvar, da, e, me debilu seljačinu, t, o, da, daj, daj, Bože da crkli ti ovaj, kao nabildani. To, baš neke ono gdje stvari. To, onda to, da, mi smo kao to, homofobija, ovo, ono, transfobija, nemam pojma, seljačine, idioti, zaostali smo, debili smo, ne, smo to i treća kategorija je bila ljudi kao joj, vi ste s njim kao sprdate, vi nemate pojma kakvih on problema ima, tako se možete sprdati s nekim koji ima neki psići problema, pa se on može ubiti onda zbog toga. Onog, ljudi će se vi normalno černi... će ljudi su mnogo postali, brate, ostetljivi, znači, svi su takve psićice, brate. Jedan mi je komentirao, jel si se ti čuo s njim, jel imaš njegovu dozvolu da objaviš njegovu fotografiju? je rekao, je, u gurazeru, baš smo se čuli prije 15 minuta, rekao, pozdravljate puno i rekao mi evo, da, da snijem, ono, zvokačnje ovog fotografija. A cijelo svet priča o tome? Da, nisam, gle, meni, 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 bez, bez obzira, gle, nikad ne pričamo nikakvoj, homofobiji, transfobiji, neće četvrtom, petom, šestom, uopće, apsolutno nebitno, znači, vapino cijelu tu nekakvu politiku i te neke agende iz, iz meni to nema smisla, ili to je to, evo. Tako je, pa ne, mislim da što, ako neko peder, nek je peder, koga boli kurac, sad ti da, da, propagiraš te stvari, i to kao da je to normalno, brate, da menjaš polu, Detki, i ne znam ja šta, brate, to je već debilizam. Ako je, da je on, znači, da je, da je on, oba ne zna što ste ti rekao Ivane, da, da se on htio natjecat u ženskoj kategoriji, znači, da su ga pustili da se natječe u ženskoj kategoriji, pa znači, ono, to, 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 to mi je pak, mislim, bilo kakav... A u druge sportovima stru... no, to dozvoljavaju, brate, ne znam... Da u... e sad, sad su, sad su, ne, pravi, ne, sad više ne možeš. Zonu, su sad ne možeš više, da, sad moraš... Pa, ja, sad više ne možeš. Znači sad ti uvjetuju da uh, može ako, ako prilikom rođenja si imao penis i testi se, onda se možeš naći sad u toj kategoriji obrnuto. Znači ja ne mogu otići na promjenu spola, si se rodio sa ženskim spolnim organom, ne mogu se naći u muškoj kategoriji. Mm. No. I obrnuto. to, jel, tako da to su uvjetovali. Ali, ali tako da... sad, gledao sam neke dokumentarice, nešto, neki ljudi jednostavno neće opšte da, da kažu javno, Uh, koje će im pola deca. Pa samo doktor vidi i to je to i to ostaje anonimno od uvek. Znaš, i onda su kao nemaju pol, dok ne reše sami šta su. Niš, to ono kao non-binary, kako se to zove, jel? Mogu da budu bilo šta posta, ali razumiješ tako da ono kako će ti postati da kažeš da je on rođen sa kojim polim organom, ako izgleda drugačije, ako je prošao kroz terapiju, sa tri godine krenuo i tako dalje, bit će nezgodno u budućnosti, ne znam kako će to sve razre, da se reši. Da, kažem, ono, cijeli taj nastup, mislim, to mi je kao da naš tvorica i odemo u bikini kategoriju sa. Evo, meni men je to, men je to ekvivalent toga, mislim, dobro, Mug bi se najbolje snašao, sigurno. <laughs> Ima najbolji poziv, <laughs> ali e, ne znam, ne znam, ne znam, ne znam, stvarno mi je to, evo, to, to, to mi graniči s time, evo, to mi je čisto, ono, jednako, i ono, nije isto, mislim, reći ću to, ali nije isto da, da, da žena uh, pokušava napraviti uh, muške pozore i obrnuto je, ali je drugačije definitivno je drugačije, tako da možda zaživi to tamo negdje jer ima vrlo vjerojatno puno takvih, to, takvi. to je mi je ono kao ne znam Lady Boy kategorija na Tajlandu ima mi smisla, legitimno mi je znači on, načeš ono naćeš naćeš legitimno sto lady bojeva koji mogu izgledati ili jako dobro ili jako loše i napraviti kategoriju za njih, ali da idemo napraviti ono balkansko lady boy takvičenje, nećemo ih naći puno, tako da... Opet kažem, jedno naš četvrlo, ostajemo periku i to je to, <laughs> nema, nema, nema druge. Ovaj. E, ajmo još za kraj, s obzirom da evo, Mirne sam si spomenuo, Mirne se isto išao, moram tamo s tim snimiti, išao isto ne, skoro. ali Roberto isto je isto išao kosu. Niko gravi, tako se to već kaže. Kako je vaše stajalište po tom pitanju, da li bi ikad napravili to? Ja, brate, nešto, odavno sam se pomerio s tim da ću da budem ćelao cijelo život, tako da nemam pojme. Ono, okej okay, sam s tim ako neko hoće da ima kosu, što ga ne. Možda i ono previše, ali ono, skoro sam okej okay, s tim. Ja bre? nikad nisam ne, ni bavio tim. Ovaj, šta znam, ako neko hoće da ima kosu, što ne, ono, ja, ovaj, nemam pojma. Stoji kako stoji, ono, ne mogu da je u sam, baš me briga, ono, da, primjer, da počnem skroz da je gubim, oće, obrijao bi glavu i to je to, bez, bez problema. Čak sam i ovako nosio obrijanu glavu, jedno, tri godine, sigurno. Meni je to skroz ok, izlizam muškarca, ali otko znam, Добро, ти ти си лак. Ти ти не. Па, ја не имам проблеми. Хвала Бог. Ја имате проблеми со овие типа лаки на леѓи, ма е тоа. Да, да. Да, се. Лист. Ја не шта. Шла, шла Јас Ја не имам на прсива. Ја не имам место каде не. Каде се купале млеко, каде. Ладно, стапа. Лист. Ја. Ne, da, dobro, šta, šta onda ili onda brijete, ili one neke kreme. Da, ali ja tri mjern... Ma svi niste samo i udrije. Da, tri samo što moram da stvaram djevojku sa kaj dve nedelje. Da, da, da. A, za lezdje, najgore. Ostalo. I... Ne kažeš, ovaj, smaraš djevojku, uzmeš i se bricica, ovo, žena si da brijat, nema bricica. Ovo, <laughs> ja to kao ne primarno leti, najbolj život. Ja sam, ja sam, probao jednom, jednom ili dva puta sam išao na depilaciju i rekao to je. Ja sam jedan put samo i... i... Ne, ne. Ne da boli. Iritacija, vrate, boli, beže Da se patim, da se mučim, ne pada mi na A ti šta misliš za, za ovaj, o, o kose i to? Ne. Ne, pati se ili šta si? Jesamo, da, ali imam zaliske i to i ne bi nikad. Ja, ja sam se od uvijek na, ne, ne, bi, ne, bi, napravio to jer mi ne stoji uopće generalno kosa, ali Koli, ja, znaš što, da ja u kod David Beckham, a tad mislim nije, ne, ne, na nije, mi to uopće žir, ali ne, znaš, ne, ne, znam, mislim da treba proći opet dosta vremena, ne znam kako, znam da mi je, da mi je Roberto rekao, njemu su presadili taj kao prednji dio, ali da postoji mogućnost da će nakon par godina morati ići presaditi ovaj iza zadnji dio, ne. ako mu taj dio ispare. I ne znam, ne znam da li e, opet to što se presadi, da li opet može ispast. Mislim da ne. To su mnogo dlaki, koliko sam čuo, ne. Jer se presadio se dlaki odavde, koji su mnogo jače, imaju mnogo jači kore. tako nešto, i to ne opadani. Ali opadne ono što si imao pre, pa moraš to opet dodati, ako imaš... Ako imaš to da, ako, pa da, znači opet, ako on tebi presadi taj prednji dio, negdje gdje se već imao malo kose, opet, da, ne znam kako Ne, ne, ne znam, sad crn... Ali dobro. Treba, treba. Dobro, momci, ovaj, hvala. Uh, znam ste već umorni, trenirali ste, nedelja Hvala tebi na osnijem, te u lini, samo da vide, ovaj, prvacimo. Ja, ja sam, kad se možemo sastati ovako i nać, da pa će, šta više možemo snimiti, tim bolje, šta ne. Bilo bi tim, dok ne najdemo Može. Te... Može. Može, može, može. Pogotovo da popratimo ove te neke teme i vaše pripreme. I to, mislim, brzo će i tvoja ova natjecanja, realno. Uh, kad je jagodina ove godine? Ovo pa, ja, u Kao i svaki. Okay. Dobro, ali kad, ali... Ali ovo državno i to, to... Državno je tako? Da, da, da do... Pa dobro, gledaj, postoji, mogu, postoji, postoji mogućnost da se tamo vidimo, jer, jer ono, došao bi sigurno gledat obzirom da mi kod nas sad u Hrvatskoj da je situacija ono, poključa loša pa, pa, sa Savezom i to, tako da ti je pitanje, mi, mi vrlo vjerojatno nećemo ni imati nikakvo ovo državno, tako da bi iskreno htio, htio bi doći, nisam nikad bio u Srbiji, na državnom i htio bi ga doći pogled, zato znači što je vrlo jako najtičak. Pazi, bit će baš dobar kup ovaj godina, godine, te tebi je novi sad relativno blizu, to ti je najbliži, nije negdje dole. Da, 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 ne, ne, je. Blizu. Biće novi tapinčar sad stvarno zapravo u bodybuildingu, znači biće vuk, biće Banjeglova, koga znaš koji mi je napravo sad full, i Šikora se vraća comeback posle koliko godina koja mu je istekla ovaj, suspenzija, a u, e. i oni su imali okršaj 2019. i tad je uspeo Šikora da ga dobije, iako je bio i tad dosta manji. Sad je Vuk mnogo veći, ovaj Šikora je malo veći, to je čekam da vidim, bukvalno, ono, baš, baš prežavikujem da vidim kako će biti to. Vuk protiv Šikora. Pa ne, to, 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 to bi definitivno. to, I, i kad se zove onaj dečko, koji se vraća sa onaj uh, veliki s dugačkog kostuma. on pa lampaš. lampaš, da, je on ili so on isto šta je s njim? On je mislim da je da Pa će se vratiti, on neće ne znam, ali trenutno pa ga pa nije ono... aktivan kao. Da ja sam ga baš trebao danas u teretani vam u Beogradu dobar je, veliki i dalje, ono država, ali ovaj Kaže, ne ne nema još u planu ovaj i onda sam izbacio neke storije da jede mesa više nego inače, tako da mu... Da, ne, ne, dobar je, dobar je, velike stvarno, ali nas nije ono kao za, za pinu. Aha, već, pa mi... Mi绝i... nego prije, ono, kad je, kad je upao malo, sad se znači vratio, a... Da, dobar je, dobar je, da. Ne, ti si mene pitao što je tebi najimpresivnija građa koju si vidio u životu, uživo, iskreno, ja nisam vidio te neke pro buildere, mene najimpresivnije što sam vidio je lampaž, jer sam ga <l Beethova> vidio u off sezoni u teretani pod pumpom sa 140 kila, ja kažem, ono je bilo nešto ovaj najlođe što sam vidio u životu jer je ne ono moje visine 188, 140, strašno je to izgledalo. Kad je u okru... Ja se sveću, na primer, ja, Maksim, brate, kad je bio, kad je Maksim kad se tako čistio, on je jako bio dobar. Znam, na primjer, na slikama nije izgledao toliko veliki, ali da, da, je, je. je, je. Uzeo kad ga vidiš, da. Da, da, da. Minimo jako da je bilo veđi 2019. E, e, Bilo je strašno. To nije dobro izgledanje u jagodini. Uživo mnogo drugačije nego na sliku. Da, To je bilo, ja mislim da to bilo mišli, za najbolje izdanje ikada. Moguće. Bolje nego ono što sad... Tako će mi, to je gde kartu, ali... Veruj mi da je bolje, ma mm. možda Može tu bi onako opušteniji nego... Aha, da, mislim da je to... O da, pa ja, ne, ja mislim da, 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 ja mislim da nije izašao ona prvo tako Nije, nije, nije. Nije, nije, samo vas volio pro kartu. Imao da rekao da, nije, da, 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 da. E, je li imate vi ambicije kakve za pro kartom i to je to, u tom smjeru ili vas to zanima? Ja to jurim ove godine, u Idem na bonet klasik uh, u decembru, pa ću da kako će da prođe, nemam pojma. Idem u Classic Fizik, sad mi je cilj da nabacaš što više mase, da budem što veći, ali da mu odren. pa kad... koliko kila možeš imat na vaganju? Uh, ja mislim da mogu i do 98. Dobro, to je super. To je odlično. Uh, Dušan Vuk. Ja sam za sad već dve Elite Pro karte. Da, da. To mi nije... No, no, Uzao sam i ja Pet. Da. O, ovaj, ali dokle god, ovaj, dokle god mi traje stipendija, tako će se ovde na novim svjetskim, evropskim i to, o, ovaj, kada toga ne bude bilo, onda, onda će ovaj, kako se zove, da jurim pro kartu. Ali svakako gledao bi, znaš, ono, kad ve, ako već jurim pro kartu, da budem ono knap, da imam tu neki, pošto bi se tako mm -hmm. 212 ovaj da budem tu knap 90 između 90 95 kg da da budem kon konkurentan. To je bilo ludnice. Ja. Da. A ja sam ono... Jer sad ove godine planiram u Jagodinu dizređem... da izađem. Ajde, uči. Ajde, nastavi, nastavi. Dobro. A, ništa, planiram ove godine u Jagodinu da izađem do 90 kila. Bodybuilding do 90. Ovaj, verujem da ću moći da izađem s 85, onako, odran, odran. Jer ovaj, ovu prošlu godinu, ovu jesenju sezonu što sam radio, tu sam bio baš knap, ovaj, 79, 95 sam imao, ovaj, na vaganju Jagodini, na Arnoldu i na Svetku sam imao 79,2. Tako da verujem, eto, da nekih 5-6 kila čistog mišića može da se, hmm, ovaj, nabaci do, do ovaj, jeseni. Znači, da sa 5 kila teži i ako bi izlazio na Svetku u, u ovaj, u Hiran, to ćemo još da vidimo. Ovaj, da, pošto bi onda išao u kategoriju bodybuilding do 85 pet. tim takmičenjima, tako da, vidjet ćemo. I ono, gledao bih, eto, baš svake naredne godine, 4-5 kila čistog mišića da dobijem, pa, da vidimo. Bilo bi lepo. ti, Vuca? Što se tiče mislim... Idem, idem sa, sa ovaj, govitu flow, bukvalno. Idem kako me nosi cilj mi je da istakmičenje u idem da napredujem što je moguće više i ono više gradim tu osnovu na sebi a polako ovaj tamo dokle god mi se isplati da budem u ovoj, kate, ovoj ligi ja ću biti ovdje, a, kad vidim financijski da mi se isplati da pređem tamo preći ću tamo ali ja svakako radim isto sve mi je jedno da li sam tamo ili sam ovdje, ja se gradim pa se gradim ovaj, a, tako da u jednom trenutku ću sigurno preći tamo u tu ligu i to je to nego finansijski je baš ono neisplativo iz, iz sa ovih prostora ići tam. Da, da, da. No. A, to da mislim da, da, se mi se ova cela priča nekako isplati, ne radim džabe. Pa investiraš u sebe. A naravno. mislim, nećemo nećemo se lagati. Da. Sve je to lijepo, a ljubavi iz zraka se. Mišla. Tako je. To je to, tako da treba biti realan, zašto kad, kad kažu, Mislim, bitan je financijski dio. Jeste, jeste, absolutno. Ja, bitan da još... E, mo momci, e, hvala. Evo, još jednom, ostanim mi još malo to live i daj Bože, ponovim. Hvala tebi na pozivu. Okay. Okay. Da, hvala na pozivu. Hvala, hvala.